dribla, probaci kroz noge, uooo, hala, ustane, naš udrže transparente, kao eee. Još jednom pozdrav YouTube kanala Alesto, pre svega hvala Merkur X tipu, hvala Gigatronu, hvala na kafi, novi gost, molim vas ako možete zapratite, eto da ispunim i tu formu, ne zamerite na tome još jednom, znam da možda neki put deluje onako malo direktno, možda nije spontano, prirodno, ali eto neophodno je za nas. Gost Duško Savanović, Duško hvala ti mnogo što si izdvojio vreme. Neki dan sam video, počeli su ozbiljno da te citiraju ljudi, nisam znao za to. Hvala prvo na pozivu, jako mi se sviđa ambijent i okruženje, pogotovo ljudi iz režije ovde. Zapratite, molim vas, kanal. Hvala. Moramo tako da počnemo emisiju. Pa jesu, ako mislimo na, što sam i ja naravno postavio to davno stoji, to je Srđa Trifunović, on je to napisao čak i u stavio je kao jedan citat u knjizi svojoj koji je opisivao. Što je meni delovalo interesantno, ali to je stara stvar, kako bih rekao, on je to i objavio u svojoj knjizi i više puta je rekao, nego moderno doba, mediji, pa se to mota, ponovo naiđe ta informacija i eto, možda je sad zapalo da bude interesantno. Da, ja sam video da je to od ranije ta izjava, ali i video sam da je i on rekao pre izvesnog vremena, ali bukvalno mi se pre neki dan pojavilo na Instagramu... Pa ja, zašto sam ja, imaš ono na Instagramu da platiš ono, pa sam ja to platio, žestoko da pustujem. Da, kao, Duško Savanović. Plaćam svoje izjave. Hrabrost je pitanje... Hrabrost je pitanje stila u momentima kad si potpuno nemoćan. Da li si ti bio u nekim situacijama nemoćan potpuno? Kako nisam? Ja stalno si nemoćan. Pazi, ja se bavim, ako si me gledao kako igram košarku, ja sam nemoćan i bio i šta sam ja mogao da radim? To je jezivo. Mislim, znaš, stvarno to, mislim, ne sedi ti Janis ovde, kao ja, Jose, čoveče, ti mora smisliš kako da izvaćarim, da napravim nešto da valja. Pričao si da si kao mali, kao nizak, bio debeo, mislim debeo. Sad si ošto debeo, kao da si bio baš krupan i da si imao više kilograma, ali da si opet vidio talenat. Kako si vidio taj talenat? Kako si ti pokazivao taj talenat? Kako si ti stvarao prednost u odnosu na ostale? Pa, kuknjavam. Ne, nisam, da, dobro, nikada nisam recimo bio debeo, znaš. Krupan, da, u smislu, imam me fizički, ono, kukovi, guzovi, jake noge, ramena, nikad više kilograma, ali nisam atleta bio. Znači, ja ne mogu stvoriti prednost u metar, u pola metra, ili nisam skočan bio. I stvarao sam prednost na ono što ću uvek imati u sportu jako lep prolazak. I odgovor to je na glavu. Ja sam shvatio da moram da... Ne shvatio, to je meni prirodno dolazilo, znači da nalaziš na rešenja. Ja generalno volim i neke sportove i životne delove i stvari koje se zasnivaju na nadmudrivanje, na razmišljanje, na svaki vid druženja, volim nadmudrivanje, svaki vid nekog takvog nadmudrivanja. I to je jednim prirodnim tokom stvari dolazilo tako. Nisam ja sad, sad ja moram od ovog momenta ću, nego sam shvatio da imam žargonski čeno šlifa za to. I rešenja su sama nametala, ja bi to lako dolazio od toga. To je taj verovatno talent. Kad ja prepoznam, ja tebi ne mogu objasniti kako ja to vidim što ti možda ne vidiš. Ili neko drugi. A kako ti sada, kada imaš Košarkašku akademiju Vojvoda, kako ti sada objasniš igraču, stvori prednost tu i tu, opet, sigurno na osnovu nekog svog iskustva? Da. U radu sa mladim ljudima, recimo kada radiš, šta bi trebalo da se radi, jako jedna lepa stvar, moramo i o tome pričati generalno o radu mladima u košarci. Ti možeš svakoga naučiti sve, sem jedne stvari. U košarci jedna stvar nauči, to je pas, dodavanje. To ne možeš da naučiš. Ne možeš fizički da izvede kako da izvede, ali kada dodaje, kome je doda, to ne možeš. To ne možeš ni u fudbalu. Ti možeš sve da ga naučiš, ali talent je da on ima osjećaj kada kome je doda. Kako da stiče prednost, mnogo tehničko-taktičkih stvari. Postoji individualna taktika, postoji timska taktika. Znači ti njega razvijaš prvo tehnički da zna da izvede stvar s loptom, a drugo, individualno zna kad da upotrebi. Ima ono šta radim, kako radim i kad radim. Tim sistemom ideš, tako da ga naučiš da zna da izvede, da zna prepozna kad radi i kako da uradi. Eto, to je to. Tako da zavisi, nekom neko škripi više sa tehničkim stvarima, ne može da izvede, ali... Izvolite. Daj, objasni mi, ja sad hoću da igram protiv Projketa koji tvrdi da je genijalan košarkaš i... Pa istraža se čovjek iza. Da, i on, znaš, ja sam bog, ovo, ono, trener me nije voleo i tako, znaš, ono, povreda. Kako ja sada njega da nadmudrim ako je on možda viši od mene ili skočniji? Reci mi, ti kaže, Aco, ti se okreneš ovako, pa probaš malo lakat mu gurneš, pa ga zgaziš na stopalo. Ima li nekih takvih stvari? Ima. Ti imaš loptu. Projekt drži ruku. Kao Žuća Mitić, 98. I sad Žuća, zdravlju Leskovac, Žuća Mitić, 110, 20, 30 kila, može se pomera više, dobar šuter, čuva klinac. Maše rukom, maše rukom, maše rukom, šta Žuća uži? Puh! Pljune ga ruku, on makne, Žuća stavi ovako, dugačku, tako i ti namestiš šut i samo pljuješ. Stvoriš metar prednosti odmah. Da, dobiješ, nema, sportu naravno nema prekrica, nema kratkih, nema brzih objašnjenja, nema tajni nekih. Verujte, u svakom vidu sporta, ja ovdje danas predstavljam košarku, ali sve ove tvoje drage i mile goste koji su bili ljudi koji će dolaziti, nema i da ti niko neće reći, ok, to je to i ja sam preko noći uradio. Znači, to je skup milijon stvari. Rekao si baš u tom razgovoru kod Mileta da je upornost tvoja najbolja osobina. To mi je bilo interesantno. Da si ti zapravo zbog upornosti opstao. I ja sam. Meni se splet okolnosti desio jako čudan, interesantan, kako god da nazoveš, u odrastanju u tim početcima košarkaškim, gde sam ja do svoje 15-16. Godine pokazao da fenomenalno mogu da igram. Kako u mom klubu, tako i državi svima. I onda sam od 16. smatran netalentom od 22. Što mi je bilo neverovatno. Zašto? Što sam upao u kategoriju, nisam upao, nego sam se okruženo je bilo takvo doba stvarno momcima iz moje generacije, godinu dve stariji, godinu dve mlađi, koji su izgledali kao avatari, kao ko sada... Ovi Janisi, ovo momci što lete, što atlete. I onda svi ti imaš prelepih ljudi, on lepo izgleda i mali debeli Savanović, znaš. Gde je, kako da ubediš ti nekoga da je ovaj sad... Pa moja ozbiljno tako je bilo. Kako da ga ubediš da ovaj nešto zna, znaš. Da ti laike, ma da, ovaj će se bolje, ne znam, prodati, igrati. I uglavnom, taj mali debeli iz sredine je uporan bio, uporno. Stvari, svašta sam trpeo, mislim da to i jeste taj, šta ti je lepa stvar kod sporta. To je život pod kompromisom, naučiš da živiš, da ovo je ovakav, ovo je onakav, trpiš nepravdu, trpiš pravdu, trpiš lepo, trpiš dobro. Sve stvari umeš da prevališ preko sebe i to je to da istrpiš, to je taj period u stvari upornosti. Usudio bih se reći da svaki od vrhunskih sportista mora biti uporan, inače ne bi ni bio vrhunski, da ni bio uporan. Jesi htio neki put da odustaneš? Ohoj. I šta je odlučivalo, šta je presuđivalo? Pa da ti kažem... Željko Goceć je pričao ovde, kaže, baš se seća jednog trenutka kad je bio suze, plače i ode kući i kaže, nećeš ti meni, ja ću dokazati da sam bolji. A pazi, on je tad 15-16 godina, otprilike tvoj uzrast. Da, pa da. Ako to postoji, ta neka definicija, mnogo sami sebi prepisujemo Srbi kao inat, naša, ono, iz inata. Ne bih ja to negde povezivao sa inatom, ali mi je vrlo stalo do... Znači, ja sam jednom imao prilike... Sedao sam s pokojnim Dragoljubom Đurićem, našim dobošarom. Bili smo, da kažemo, dobri poznanici, prijatelji, ajde tako. I onda u jednom interesantnom razgovoru o vrhunskim sportistima, njegov viđenje umetnika jako lepo izneo. Kaže, vrhunski sportista, ja sam to jednom izjavio, ja Vanje Bolića, kaže, je kompleksaš. Kako to dobro zvuči? Strane umetnika. Jer mi smo došli do toga da to mora biti sportista. Ja sam zaključio u stvari. Jer kaže, umetnik, šta tera umetnika da se dokazuje svaki dan? Svaki božji dan da je dobar. Iz jednog, novi put, stalno. To je sportista. Šta tebe tera da ti dokazuješ da si stalno najbolji, čoveče? Evo, aj, uzet ćemo primjer našeg Novaka Đokovića. Eto, maknimo ljudi da odmah šira javnost shvati da to više novac nije. Ne radi se više novcu. Ne radi se tu i on. Naravno, ti ljudi su situirani, završili su posao što s te strane tiče. To, kad kažemo kompleks, ne možemo ništa negativno, to postoji pozitivno. Znači, to je taj pozitivna, lepa stvar kompleksa, što umetno se primenjuje, što je divna stvar, da tebe tera da se ti dalje dokazuješ. Znaš, ja dosta puta razgovaram, ja sam jako miran po prirodi čovek, ali moram naglasiti, sportisti, neki put negde kući pa kažem ženi, ja sam intenzivan, ja moram biti intenzivan, ja moram biti pomalo egoista, ja sam sportista, profesionalnik, znam, kad ne bi imao to, šta bi me guralo, šta bi me teralo, šta bi me natralo da prebrodim sve te budalaštine što su me strefile u momentu, nekom jesu, da su, nisu. Tako da, znaš, skup svi tih stvari, verovatno, eto, ja usudim se nekim momentima, ovako lepim situacijama oko danas, da kažem da je to pozitivna, lepa stvar, kompleksa kod tih vrhunskih ljudi koji teraju da opstaju, znaš, i da budu stvarno na tom velikom nivou. Meni nije bio inat, kako bi ti rekao, nego sam znao da u tom momentima, kad sam bio mlađi, i sad sam mlad, naravno, da sam stvarno dobar za to. Niko mi nije tapškao, jesi sjajan, nije me lago, ja znam da sam dobar, a ovo su samo crni dani. Kako si saznao, kako si shvatio da si dobar? Vidim, ja ne mogu da verujem da ono, kako bi ti rekao, ja vidim da ja nađem rešenje iz 32 poteza manje nego on. I ne može meni da ubedi niko sa strane, ja ne znam kako ja to vidim, ali ja to vidim. Sad meni trener ili priča, ili ne, ili imam šansu, ne imam šansu, on igra ovaj zbog ovoga. Ja dobijem, ja za minut, dva uradim isto što on za 7-8 minuta. Ja znam da je to okej. I onda sam bio okej, sačekaj. Čekaj, Duško. Sačekaj svoju priliku, bit će šanse, bit će. Čekao sam to sta vremena, znaš, nema. Nije ni bilo drugih stvari da se radi. Kad sam počinju košarku da igram, bilo je sam sport. Znaš, tako da... Bio je sport i bilo je preprodavanje deviza na ulici. Jesto, kante, gorivo na... Kante, gorivo, da. Gorivo na kante, na profetice, cigarete, da. Da. Skidanje patika, to je hobi već koje uđe u... Jao. I još tamo u tvom kraju, da li je u blokovima bilo skidanje patika? Kako nije? Skidalo se naravno, da li je u blokovima bilo? Blokovi su najveći geto ratnog perioda Srbije, koje nije, da kažemo, aktivno, nije direktno. Ali tekako je bila u ratu i ostala rad. Blokovi su bili najjeziviji po mom nekom shvatanju, jer to su tada nerazvijeni, mislim, lepi socijalni kraj, ali... To je zamišljen ako socijalni kraj za vreme rata još. Gde ti nemaš kontrolu nad da u jednom bloku živi 15.000 ljudi, 20. Bilo mom kumu košarkašu su skinuli patike, razbili glavu pištoljem po glavi i skinuli patike na polasku treninga. Imao tada 14 godina. Tako da, i tekako se skidalo. Ja sam bio u kraju gde je Mihailo Divac. A to je kraj, vidimo Ščitulji. Po tome se prepoznaju krajevi Novog Beograda 90. godine. Dakle, ali je stvarno i pozitivna stvar toga, ljudi, taj Novi Beograd i dan danas je najsportski, najbolji deo grada Beograda za sport. Košarkaški tereni, odbojkaški tereni, fudbalski tereni, sve živo. Ja sam na Novom Beogradu viđao, znaš koga sam viđao o kojem je ostao u pamćenju? Muta Nikolić igrao basket, nisi mogao ga pobediš uopšte, u 23. Mutu Nikolića? Seci emisiju, ne možda biš Mutu, ne možda biš. Znači, kako je... Pozdrav za Mutu, nemoj da... On je bio mangu, pa ozbiljno. Pa vratno na šebicarenje neko. Dobro, vidi, basket je s te strane dobar... Izvijem, samo srkam kafu. Kafeinski zavisnik. Basket je s strane dobar, on razvija nešto što je... Basket i košarka nemaju veze s vezom. I to moramo razdvojiti i shvatiti, to su, a pogotovo sada ovaj moderni basket što se igra, sa 3-3, 3-3 3-3, a onaj stari smo mi svi igrali da se izlopta i izvodi i kako je drugačije, to je forma brzih rešenja, vica, da nemaš pritisak ničega, a košarka je totalno druga stvar. Imate sjajni basketaša koji nikad nisu mogli, pa Dušan Domović, Bulut, naš najbolji svetski, najbolji basketaš, nije mogu napraviti karijeru košarkašku, jer to je skroz drugi sport. Igrao je, pokušavao je, video se sam, dečko, da nije u tome čovek, da... Tako da je odustao od toga. A ti si išao na basket u druge krajeve? Jesmo, mi smo tada mnogo gostovali, 44, 45 i 62, igralo se, to su stvarno... Jesi smeo da pobediš na gostovanju? Smeo si, naravno, gostovanje, to odemo tamo na šamarama. Igralo se u Coca-Colu, igralo se u... Coca-Cola i staklene flaše, znaš ti šta je to bilo? Znam, staklene flaše. Sad iPhone 27 ti daju. Koca i staklene, drugi ukus kroz. I svi balave iz nje, a nema korone. I dobije, u to se igralo posle, kad malo dođeš neke godine i pivo. Ali vidi, ja sam morao da da obustavim neki ozbiljniji basket već, jer ja sam sa 16 godina postao profesionalac. I nisam imao vremena više. A si zarađivao sa 16 godina? Koliko je para to bilo tad? Ja sam za 16 godina, interesantna stvar, profesor moj prvi profesionalni, ajde stipendijski, ali to je već ugovor na plaćanju i pokrenuo sam staž, počeli mi plaćaju staž, ja sam tada imao 300 maraka. Nije malo to za ono vrijeme. Sad ću ti kažem referentno koliko je majka radila za 50 maraka, otac za 100. Znači ja donesem duplo više onih zajedno kući. Ja sam kući donosio svaku paru. Nisam od onih bio da... nego sam plaćao dugove i račune. Ali pazi, duplo više. A pritom sam prvi razred srednje škole. Završio sam 8. razred i to je to. Pa kako te to sačuvalo sa tim parama tolikim? Mislim, ok, nisu to sad bile generalno, ali za nas u to vreme. Mislim da je u to vreme... Koja je to godina? To je 80... Pa vidi, ne 80. Ne, 90... Malo negde si Gošino, žestoko, znači... I meni, ja sam to počeo 99. Bombarde, 8. na 9. Staž. 98. na 9. Tako nešto. Pa koliko bila Coca-Cola u gradu? Jednu marku. Jeste, ja sam tad stavio zlatan zub, znaš, odmah sam da se pokaže da imaš, stavio zlatan zub, šalim se, gdje sam stavio, znam li stavio zlatan, to sam uvijek želeo, hoću staviti zub da mi se slaže sa satom. Šta vredi ako uspeš u životu ako ne pokažeš? Pa sam u pravu, treba pokazati, pitam one trnce koji sam igrao, kaže, znaš, mi smo svi iz, ono, low budget, kaže, nama je stalo da pokažemo, rekao, imamo mi takav ogranak ovde po gradovima isto, rekao, stavim zlatan zub. Pa ne znam kako mi se čuvalo, znaš kako je porodično, mnogo slušaš to danas da je sve potiče iz porodice, su jako lepe porodično okruženje, bitno. Ja sam imao fenomenalne roditelje, mislim, sa ocem više ne pričam, a sa majka je sjajna, ne moram. Ne vredi, ja ga suviše ozbiljno shvatam. Ne, zaista ne pričam sa ocem, ne lažem, to sam rekao jednom prilikom. Italijanskom prijemu. Sa ocem ne razgovaram, tada sam mu rekao 5 godina. Otac mi je umro, zato, ali onda nije shvatao, onda je posle 15 minuta me priđe kao što ne razgovaraš s ocem, otac svetinja je to. Rekao, čovječe, umro je. Jo, ko je ova budala, još sa ženom još. Iz divne porodice, mislim da je porodica, stvarno je to, znaš, kako ti uticaj njih, okruženja, njih gledam, tako da nisam ni imao ni svest o tome da ja nešto kao treba trošim na sebe ili da bi nešto preče od toga, gledam šta otac radi, kako gine, da bi mi nešto se držali na okupu, da bi imali, ne vidim sad potrebu za zlatim zubom još uvek, mislio sam samo staremo noge, stavit ću 2. Tako da je to neka verovatno referentna osnova bila da je, kako bi se ja postavio, znaš, za taj novac. A kad si kupio Bubu? Bubu je, ljubav prema Bubu, mi je otac imao Bubu, 90. godina. I ja sam taj auto stvarno voleo, uvek mi je bio fenomenal, mislim da je to najveći... Gledano, vazdušari i da ne menjamo tematiku, taj sistem rada motora, boksera koji je jako nisko težište, koji je vazdušno hlađen, koji ne treba voda, možda putuješ tih ekonom, znači baš je kao hibrid varijanta, ne čuje se ništa. Da, sigurno. Hibrid varijanta Hitlerova, tada sam zavolio 90. godina, a ja sam prvu Bubu kupio 2005. Dobar, ti si već zarađivao? Ne, 3. 4. da. Tako, 2, 3, 4. Jesam, zarađivao sam, da. I ne, znaš šta, imao sam leša od auta i onda dajte ga zamenim za drugi leš. Jer mnogo provodim, mislim, juga. I sad moje, što kažu, prvo ljubavno seksualno iskustvo je bilo s jugom. Pod njim sam ležao više nego pod... Kako streni ga ja pod njim, znači, nasano, dobrava na dole. I rasto je leš od auta, to je najgori auto ikad. Generalno su ti svi jugići. Ne, moj prvi auto isto nisam imao tako iskustvo. Koje je ti bio? Jugo 45. Ja sam 45 Koral AX koji. Bože, vidi, ja upalim ga ujutru, treba da idem na trening u Železnik. Decembar, znači nije Beograd, nema nisto prokletije. Meni se ulje u menjaču stegne, ja 20 minuta ne mogu prvu dubacim. Krenim, izađem iz parkinga, bre. Ne, ja nisam imao prvi. Evo ovako, ko kamera, ko prebijen carry ide, po 45 stepeni, ovako vozim. Znači, šasija je ovdje, ja ovako idem po putu, bre. Ja mu koma to spustim u moj prozor. Meni šoferka ne treba, bre. Znači, uvijek sam ja scene preživljavao s tim jugom. Ma ide, otpadne brisač, na sredobrenovačkog ide, pljusak, ja, ca, pored mene, ja mislim Bojan Popović kum, odleti, levi brisač odleti, u kontrasmeri svuče ga autobusijevi. I lije, ja imam samo desni. I ja ovako vozim do... Koji jugo, bre, samo da ga se rešim, bre, više se. I onda investiram u bubu. Jedini problem koji sam imao sa jugom je što su mi krali stalno gorivo ispred zgrade. Nisi mogao, znaš, samo ti skrati. A dobro, Cedevitin čep je... Cedevitin čep je pasao na ono. Ja kao da mi ne obiju gepek, pa lanac iznutra, znaš. Stavim lanac iznutra pa zaključam katancem. Katanac zarđa i ja ne mogu da otvorim gepek jedno 6 meseci, pa sam brusilicom to skidao. Znači, ja sam njega još održavao, ja sam stvarno mehaničarski potkovan. Ja znam da menjam i pločice na kolima, na diskovima, na gumama, znači nekim zamene karburatora, čišćenje, to stvarno sve znam. Ne što sam lud za tim, nego što mi tada sila prilika i mislim da smo svi tada nekih godina i morali nešto znati po autu, znaš. Otvoriš, ja sam malo, eto, stepen izgled znao. Isto ja sam, bre, to svaki dan servisirao. Ali jeziv auto, ljudi, ne daj Bože nikom, bre. Ali, onda investiram u ozbiljan auto, u bubu. I tu kreću. Lepe stvari s bubom. I bubu si vozio dugo? Jesam, bubu sam vozio do... Pa i dan danas imam bubu. Koliko je aktivno vozim, to je već upitna stvar, ali vozio sam je 2 godine, 3, otišao sam u inostranstvo i dalje sam je vozio. E, onda druge godine kad se ja vratio, pa jesi ti, ja potpišem za Unics, kazanjem, vratim se i moja bubica ispred zgrade nema akumulatora je. Pa si nema akumulatora je. Ja siđem da upalim kola, ključam ono mrtvo, ja otvorim da vidim, pošto je bubi je iza zadnjeg sedišta. Gde ovo je, ko bi kažem, ocu, Petre, ukuro mi nekog, ma kaže, ja prodao komšiji, treba akumulator. Pravi izvuku, moj akumulator iz bube i prodao, a vozi onu mečku, ono 126-icu, ko dnevna soba onaj, Mercedes onaj, što znak ne vidiš, možda gledaš dvogledom. Staru, ono, dobar auto, ali on ga napravio lešom. I prodao moju. I onda je ono stao onako malo zaras u travu i tu prodam, posle sam kupio drugu. Prodam jednom dečku, fenomenalna bubica bila. Vozio sam je dugo, sa tom prvom stvarno neuništiv auto, toliko mi je značilo. Ja sam kupio novo auto posle od nekog mog drugog ugovora, 3. po redu. Nisam je ono, zaradio prve velike pare, nisam kupio kola. Tek tamo, 3. godine. Ali od prvih velikih para si vraćao dugove? Jesam. Ja sam prvi, kad su legla prva plata, druga plata, reći, samo šibaj, ko lije, ko iz kabla. Ali dugove si vraćao zato što si bio principijelan. Nisi hteo da napustiš klub. Pa dugo se očito morao, pretili mi, znaš. Da, ali si pozemljivao zato što nisi hteo. Jesam, pa da. Znaš ti šta te ja pitam? Ma nego ga vraćao moru. Znaš, ono, draga naplata dugova. Vidio sam ona slika u telefonu. Evo, lik. Imam i njega, draga naplata dugova. Principalan sam bio u smislu, morao sam da živim. Ja sam igrao košarku koji danas se igra, sa načinom života da se putuje 2 puta, nedeljno se utakmice, mnogo se putuje, mnogo radi, a jako mala primanja. Jako mala primanja. Da ja sa svojom platom ne mogu da izvučem 7 dana života toga. I ja da bi to mogu da funkcionišem, ne kažem da funkcionišem da se ja krećem po kafanama, restoranima, nego ja bi imao za sok na aerodromu i da bi mogao za gorivo. Buba jako malo troši, generalno 14 do 16 litara, ali da bi ja mogao da odem na trening i se vratim i da uradim nešto je morao pozim pare. I tako sam malo po malo od svih mojih prijatelja, uskog kruga ljudi, sada i najužeg naravno, od prijatelja mog Bojana Popovića, od Aleksandra Rašića, od dosta njih, malo po malo pozajmim i onda sam to kako sam stao na noge, prvo šta ću vraćao, naravno. Ne prvo, nego odmah prvo je to da rešim. Oni su bili u boljoj financijskoj situaciji, su bili ozbiljni lovi i onda mi je bilo mnogo lakše. Pa da, imali su duplo više od moje bede. Ne, okej, već je... Oni su mogli, imali su stvarno i bolje te prve principalne, te osnovne ugovore, a posle i... Bojan Popović je otišao godina ranije u Dinamo Moskvu, već je zaradio veliki ugovor i mogo je da pomogne i tu. Tako da, eto da, ono, prvo što sam uradio čovječe, morao sam. A uzimao sam, ne zašto sam, osnov uzimanja je stvarno, igrao sam i vidio sam dobar i ja sam. I te godine kad sam pozemljivo, Novac bio najbolji igrač Jadranske lige, jedan najbolji, prvi, najbolji Jugosloven. Pazi, Jugosloven ulep kupa sam bio. Znači, najbolji od, to kategorija imam je tamo, Jugosloven, od Srba, Crnogoraca, Hrvata, znači isto tako naveli. Niko od Balkana predstavnika nema bolje, i to sam bio, ali financijski nisam. A što nisi, što su oni imali bolji ugovor, a ti ne? Pa to se vraćamo na one početak kada potpisuješ taj prvi osnovni ugovor stipendijski, gde sam ja upao u tu kategoriju mali debeli među divovima i lepim igračima. Znaš, ja sam pozicija neka 3-4 i ovo, to su bili fenomenalno izgledajući ljudi i onda ono, dovođeni su strana, svako stvarno, raznih, opravdano i neopravdano, naravno bilo je, ajde da kažemo da većinski su stvarno opravdani i talentovani momci koji to mogu znati, niko neće biti od njih sportista. I onda kad njima daš toliko para, ako ovaj vredi, ne znam, 100.000 maraka, Savanović vredi 1.000. Eto, taj odnos bio, gledajući njih. Na duže staze, naravno, to nije tako, ali tako se formilo neka moja vrednost monetarna u tom momentu. I šta ćeš? Nema onda, daj na kredu. A kad si otišao u Unics, pričao si mi jednom, kad si otišao u Unics, slećeš noć, sneg na aerodromu. Znaš šta, ja sam prvi ugovor, veliki odlazak iz Srbije, Unics Kazanj. I sad ja sam protiv Kazanja igrao s klubom, znam vrlo dobro šta je. Sad ja potpišem, ugovor kasnije odlazim, negde 1. oktobra, u smislu odlazim u Kazanj. I ja pođem ovde nekoj, znaš kakva jaknica lepa. Ima preko puta buvljaka, bila radnja, ono polu jesenja, ono top se obuko ja. Izvuko maksimum iz sebe. To koliko sam imao. I slećem u toj jaknici, ono, tipa 1 stepen tamo. Uzi, o, kako je u oktobru, 1. oktobra Beograd je. Slećem tamo 1 stepen. Ono, inje, smrzlo, steglo. Uši otpadaju. I pritom ne dolazi mi nijedna torba. Nijedne torbe nema, pogubili mi sve torbe. Ja samo ručni prtljag imao. I 2 nedelje sam ja bio bez prtljaga. Jer mi posle 2 nedelje igram u grupi sa Zvezdom, Crvenom Zvezdom u Beogradu. I ti čekaš da bi uzeo stvari. I ja putujem u Beograd, uzmem još jednu turu stvari svojih ovde i u povratku nazad u Moskvi ulazimo u ogroman deo gde su izgubljeno nađeno torbe. I pa imamo 10 minuta da nađemo torbu. Pritom provalimo, uopšte nema, ja i team menadžer, nemamo dozvolu, ide neki debeli Rusa za nama, ne smete. Ma šta ne smere? I nađem ja. Imao sam ogromno, ovaj dvose čoveče, Adidas torbu neku. Prepoznam, ovo je moje, otvorim patike i ovo. I ja posle 2,5 nedelje uzmem svoje stvari nazad. Tako da ima duplo više stvari sad u Kazanju. Da, taj odlazak moj u Kazanju je bio s te strane jako šokantan. Kako vremenski, tako i to su tih sled, tih odvratnih okolnosti da sam pogubio stvari. Ne ja, nego, naravno, budale po aerodromu. Kad ti otišu u Dinamo Sasari i kad ti je predsednik... Joj, čoveče, da. Za bubu? Da. Kakva priča, Ja dolazim u Dinamo i sad Sasari, Sardinija ostrvo, tamo grad Sasari, mali i moja ideja da ću ja doći, ja dolazim avionom sledećem, ali je ideja da ću doći kolima. Znači, kada budem dolazio, samo za preglede, da se upoznam, da vidim stan, ljude, to je par dana, pa ću da vežim kući. Kada budem dolazio toliko sezona, doći svojim kolima. Idem do Đenove, trajekt i to je to. Mogu više stvari, prevezem i porodično sam čovek, treba da vucaram plastikarije i gluposti za decu i svega, trebam kamion. I kažem meni, dobro, sad da se dodvori meni predsednik, kao stvarno, kao ti si najbolji igrač, bož sačuvek, ovde je došao, ne znam ko. Koji je ikad bio u klubu, sjajno, inače, sad bi on mi dao meni velik auto, da me dočara time da sam Amerikanac, kao evo ti džipa nekog. Ne treba mi, rekao, imam velik auto. Ja sam čovjek seljak, imam kući, velik auto, ne treba meni. Imam, rekao, velik auto, porodičan, treba mi mali ostrvo, Sasarije, ljudi kao kleke. Mislim, ulice su tanke, uske, nema to, prođe 2 bicikla. Treba mi mali auto. Pa kao nema, i stvarno nema mali kola. Imaš neke mečke karavane, nešto veće, velika kola, dodvore onim crncima i... Ti si na parkingu? I ja na parkingu, i sad stoji parking. Rekao, evo, mogu buba kabriolet. Istak moja bela buba, naravno imam staru bubu, druga vrsta, nova buba, kabrio. Kaže, hoćeš taj? Taj mi je fenomen, rekao, ja obožavam bubu. Čovjek mi da ključevi, važi, čeka taj auto. I ja njega vozim, neverovatan auto, znači fenomenalan, znači krović, spustiš mali auto. Izvini, ako se ja pomeram, ne, to mi je zbog ubiše me hemoroidi. Šalim se. I da mi ja tek posle 6 meseci, znači pola sezone, shvatim da je to auto od njegove žene, predsjednice Ane. Ona je dala svoj auto, ona je došla taj dan u klub, na završniku, u papirologiju, parkirala kola, došla budala iz Srbije i rekao ja bi ovo da vozim. I oni njoj rekli i ono kao, ajde, super, znaš, kao da je Duško Savanović, kao da je Tito, mi nije, s jedne strane mi je nekako milo bilo da, kao cene me, s druge strane čovječ, šta ne očekuje od mene, kad mi daju sopstvena kola i kuću još svoju da mi daju, šta treba da radim ja u ovom Sasariju. I dali mi kola i ona je rekli i ona kao, važi, daćemo, ja kao, čuti, daćemo i tebi drugu. Ja sam ženin, što je najgore, ja imam neke ženske naočare kad sam otvorio ovo. Mišljim se, ja kako Tamaru promozam ženami, kako ženske u ovome i naočare. Da nije prsten, a? Zavisno sam povezao to. Oni su još fašisti, njihovi Mussolini, Benitov zakon. I čoveče, i ona mi da svoj auto. Ja ne znam, ja sam posle, to je bilo januar, februar, stvarno kad sam to saznao, ko mi je rekao, bio sam oduševljen, hvala, Ana, njegova žena, koja ovom putem sigurno prati ovaj kanal, da je pozdravimo puno, da je se zahvalim, jer fenomenalna je žena i mislim, u takav ustupak nikada to ne bi uzeo. Naravno da sam znao, ali eto, nisam i eto, ostala divna priča, znaš. A ti sad kao od tebe očekuju, ne znam... Čuda, kad bi oni znali koja se ja prevara, ne vidim. Znači, prosjek 12 poena i 5 skokova. Da. I to, eto, to je to. Kilavo, ništa. Ali da ti kažem stvar, to je neverovatno dobro. Kada imaš taj. Znaš ti koliko je to dobro. To vam ljudi mora shvatiti sad. Da ju ozbiljimo. Znači, ja sam negdje kroz karijeru između 12 i 16 poena dao. Ali svaku Božju utakmicu. Zato sam bio tako dobar i zato plaćen i tražena roba, pogotovo na toj poziciji. Jer šta je tebi treba u sportu? Tebi treba neko konzistentan koji je stalan. Zato to i košta toliko. Sad ako će tebi dati on 30 poena, pričamo o košarci, jednu i nema, dve utakmice ne postoji, pa opet 15-20 to nema. Toga ima ko ćeš. Stvarno takve robe, izvinjam se ljudi, ali to je roba, mi smo roba. Takvi igrača, materijalima koju želiš. Ovog da stalno bude, ja sam stalno bio takav. Ja sam bio, to je ono imaš na šta se osloniš. I oni su znali da dobiju takvu sigurnost. Ću ja imati određenu asistencija, kontrolu i slačionice, što je to bitno. Da držim ekipu i atmosferu i te neke jako bitnije stvari. I naravno određen broj poena od 13, 14, 15 poena. Skokovi su bili najdominantnija grana, ja sam bio atleta. Gradio sam karijeru samo na skokovima. Ali sam jedne godine bio prvi skakač ACB lige iz inata. Opet se vraća na srpski inat. Jer ne može, viš da može. Samo platiš delegata. Sevilje ili Valencija? U Sevilji. Delegat, platiš ga svaku utakmicu i viš kako može. Čekaj, nisi imao neki veliki odraz. Kako, šta? Skok je isključio, skok odbranbeni. I napadački košarki, znači taj skokovi u napad, odbrani su isključivo taktika i upornost. Ima mnogo jako lepih stvari da se uči, da se razvija. Radim sa mladim ljudima, da ih, sa mladim i sa starijim i prvotimcima koji predstavu nemaju, način na koji doći, kako i da se obezbediš. To veze sa nema s atletikom. Znaš, to nije, to ljudi greše. To je u stvari odbijena lopta. Kad to se zove skok, prva tebi asocijacija u glavi, ti mora skačaš. Ne, to su odbici, odbitak. Da ti proceniš, postoje procenti uglovi kad šut ide iz ćoška, gde se odbija 80% na koju stranu, odavde, ako je dug šut, dug skok, to su i taktike po velikim ekipama, te Duda Ivković vrlo odradi, znači zadnji napad ti je šut sad 7 metara obavezno, zato što je dug šut, dug skok. Ima i toga, mnogo stvari, neke ozbiljne tematike koje treba pričati, tako da je to postavka tih stvari. Kad se zainatiš i kad imaš vremena na terenu, ne može biti skakač neko koji igra prosečno 15 minuta, moraš da imaš dosta minuta da bi uvatio i mora da pozicija ti je takva. Ako si u ekipi da je tebe trener nacrta da stojiš u ćošku, teško će biti najbolji skakač. Znači mora da se potrefi minutaža i da imaš slobodu sam proceniš kada ćeš dećeš. To se meni desilo u Sevilji moje druge godine. Sam bio predskakač, bili... A kog bi prvo igrača ti sad, ako ti treba konzistentnost i stalnost, kog bi prvo igrača izabrao kad bi pravio ekipu? Nemanja Matića. Pa, ne znam, ne pratim košarku. Pa ne znam, zavisi, mnogo se to promenilo, znaš. Zavisi šta bi ja morao kao trener da tražim. To je zavisi šta bi uprava bila, šta bi zahtevali od mene, da li hoće rezultate, da li hoće duge staze, da li, znaš, to je malo ono... Izvini, bio sam, ovo me interesuje, bio sam pre 2-3 nedelje u Milanu... Nisam bio tamo, dobro. Ako si me vidio. Ne, i šetam ulicom. Inače, kažem ja Projketu, koji je inače bio veliki talent u košarci, to što on vidi, to Miloš Teodosić i Jokić teško da mogu da vide. Dobro. I ja mu kažem, ajmo idemo prošetamo, imali smo slobodno popodne i on kaže, ne mogu, idem u sobu, znaš, i on dođe u sobu, telefon, ne znam, poruke, s kim se dopisuje, ne znam. I ja idem, šetam i pap, gospodin jedan, sako, tamne naočare, i rekao, izvinite, mogu se slikam, Saša Đorđević. A rekao, nije Erik Antona. Nije. I on, desi, šta se, ajde sedi na kafu i sedemo mi na kafu. I on mi kaže da je prva stvar danas za trenera ili jedna od prve dve odnos sa menadžmentom i upravom kluba. Verovatno, ne verovatno to i jeste. Kao trenera ti priča. Trener je menadžer u malom, bar u Evropi. Ogromna razlika između Amerike i Evrope je u tome što, nenormalna razlika, to su dve, to je levo i desno. U Americi sve vrti oko igrača. Sve, apsolutno sve. Igrači su superstarovi, plaćeni i oni rukovode svim. I oni prvi stradaju. U Evropi ne. U Evropi se vrti oko trenera. I igrači tamo odlučuju da li će doći... Sve! Igrač, čekaj, ako ja tebe platim ko pokojno Kobe Bryant ili LeBron Jamesa 200 miliona, ja pitam nekog zaposlenog za $20,000 koga da dovedemo, bre. To su ludo, bre. A vidi, ljudi, smešno, a tako u Evropi. Ti u Evropi imaš igrača, ne znam, Mirotića, koliko košta 5 miliona. Ne pita ga niko ništa da bi vas. Čekaj, plaćaš ga 5 miliona, on treba da igra s njim, on krvari s njim, on je u slačionici s njim, on se svađa, šutira da se dogovara, jok. Plati Juan Fernandez de la Pedros, neki iz... Dovedi njega, on je najbolji IT-evac i on će ti odlučiti ko treba da je. To je jezivo. I stvarno je to u razgovoru sa bivšim igračima, NBA igračima, prijateljima mojim. Sve se svodi u Americi, sve se vrti oko igrača, oni ti vode i time-out i bave se i oni su show, oni su zaštitno lice kluba i ljudi dolaze gledaju njih. I vode time-out i ako se strada, prvi strada on, pošteno, ovde ne. U Evropi ti 1000 naslova ćeš imati, Obradović udara na Lasa, šta misli Pešić o Ivanoviću, ovaj napada, Barcokaso, ti čitaš članak od 45 minuta o trenerima, preskonferencije, drži 45 minuta. Gdje si ti video preskonferencijom Grenka Popovića kada priča o politici? 45 minuta trener. Nema, brate, trener ima minut dva da kaže, dva... Jeli, generalno ti jesi menadžer ekipe. Sali Đorđević ti dobro rekao, šta ti imaš da kada imaš Vacu, Micića, pa... Ko je rekao, dobro? Zašta? Sale, kada si rekao, Sali Đorđević je menadžer u ekipi. I moraš biti menadžer u malom, privrednici u malom menadžer, znači on se sad bavi odnosom predsednika, da li je uprava legla zadovoljni, da li ovi šta žele, jezive su stvari šta Evropa mora trpiti. Trener u Americi je trener. On se bavi ekipom, taktikom, s njima je, bavi se da su i zdravi, ok, ovde, da li je prošlo, da li je leglo, aha, ova igra, agenti, da, ne, ovaj će se preprodati ako ne ode, 1000 transfera, drugačije, skoro drugačije. Mislim da je to dobro rekao. Ja nisam trener, jesam trener. Naravno, individualnog rada, nisam timski trener, želim reći, ja sam se fokusirao isključivo na individualni rad, nemam tih dodirnih tačaka, ali da je to tako, tako je. A kada ideš da držiš trenersku kliniku, na primjer, bio si u Turskoj, mislim da ideš bar jednom ili dva puta godišnje? Da, bio sam, da, u Turskoj jednom 6 klinika, 7 do sad ima. Na što se ti fokusiraš? Na... Pa na cenu koju ponude. Da se ne lažemo, da. Ove godine 2 aviokarte, da. Za suprugu i čerke. Komšiluk, valjam karte po kraju. Na što se fokusiram? Kada držiš, da li se fokusiraš na odnose ili se fokusiraš na igru, baš na igru, na taktiku, na ponašanje? Negde u razgovoru, ti kada radimo plan i program klinike, nije isključivo, pitaju i mene koja bi mi bila tema, ali je to dvosmerna ulica. Znači, i oni, aha, mislili smo da nam tema ove godine, znači su teme koje se obrađuju svake godine drugačije malo. Jer bi bilo suludo da ja 7 godina za redom gostujem sa istom pričom. Znači, to uvek nastupa. Sad, ove godine bi bila, hajde da pričamo o uloga i razvoju mladog igrača u prvom timu. To je to. Znači, sad, šta ti miš o tome, kako bi ti? Onda kažem, ok, ja bi formulisao ovako, pričali bi o tome i onda nađemo zajedničku temu koju ja onda posle razvijam, pravim i držim predavanje o tome uz tim, jel tako? Kretnje, napad i to je to. E sad, pitao si me... Pitao sam te, našta, da li odnosi ili taktika, ali zapravo shvatam da je to sve zajedno, da ne može da se odvoji. Pitanje je bilo bez veze, izvinite. Nije, nema glupih pitanja, samo glupe odgovora. 1-0 za mene. Radomir Antić je rekao prelepu stvar. Kaže, ja u ekipama uvek, isključivo gledam samo hemiju. Ja kad bi bio trener, a bi kao igrač ti kažem, hemija pobeđuje svaki kvalitet. Svaki kvalitet. Ne postoji kvalitet koji ne može hemija da pobedi. O dobar odnos. Garantujem ti. Tako je bilo i u reprezentaciji u klubovima. Svuda. Sad ono ga reći, pa da dream team. Pa taj dream team ima sjajnu hemiju. Mora da ima. Veruj mi da ako nema hemije, puklo bi. Znači, kvalitet, kada ti imaš kvalitet i hemiju, onda si šampion sveta, to je to. Ali ako imaš hemiju bez nekog sjajnog kvaliteta, možda da igraš i finale, možda da obaciš maksimum te otle. Ali hemija je neverovatna, kad se ljudi, kad hoće, kad se kapiraju, kad su dobri, kad se bodre, podržavaju. Znači, hemija je ljudi rat. Šta su vojskovođe, šta su generali radili, nego te stoji 15 minuta i ubedni ti ideš da pogineš za njega. To i jesu najveći psiholozi, bili generali, s te strane, to je to. Ti ne motivišaš ljude da ne urade nešto što ti smatraš da je ispravno. I da oni to misle. E, to je isključivo taj pogled, znači koliko je hemija bitna, to šta je ljudsko ili kvalitet. Kvalitet je tu super ako ga imaš, ali, znaš, želja i ta volja je druga stvar. Ideš za Ameriku uskoro? Da držiš... Ja bih, ali moram da montiram emisiju na RTS-u, kreće emisija, to jest na RTS-u. Na RTS-u? Na RTS-u. Dobro. Na Radio Televiziji Srbije. Znaš, ono, ćirilica se ne speluje. Da, da. I zato ja... A logo je na ćirilici. Da. Što je mislio da je PTC, ono? Ne, to ti je RTS. Ne diraj mi u firmu. U neznanju živa. Slušaj, bio si nekoliko puta gost. Bilo nam je prijatno, bilo mi drago. Ti, Loki, ja, Vlade Đurović. Bilo lepo. Ja su nezgodna pitanja bila ona... Ajde, a pazi, samo ti kažem, nema nezgodnih pitanja, samo ima odgovora. Tako je! Kako bi nas sapunio? Bilo su 2-3 pitanja, vrlo ono, ne znam kako odgovorim sad, znaš, bilo bi glupo. Sećaš nekog ili ne? Znoj me probija, nelagodno mi pred kamerom, ne sjećam se. Slušaj, ovo što sam treba ti pitam, ideš za Ameriku i radit ćeš s igračima u Detroitu. Tako je. Koji je to tip igrača, samo me interesuje kratko, i na čemu ćeš se fokusirati tu? U Americi sam, da, 8 dana, sad 2 ili 3 dana imamo kampa, jedna polovina je sa engleskim nazivom high school, znači srednja škola igrači, drugi su college igrači koji se spremaju za Evropu s dolazak za evropsko tržište igre, koji nemaju prolazak u Ameriku. Ja, svi se oni spremaju, čekaju poziv, ali taj poziv iz NBA nikada dođe i onda mora dođu u Evropu. Da oteraju naše odavde, da. Uglavnom, spremaju se za te stvari. Znaš što se baziramo? Od uzrasta do uzrasta zavisi. Znači, taj koji su high school, da dosegnu... Nikad nije popularnija bila evropska košarka nego sada. I njima je to i zanimljivo. I sada dominiraju 3 Evropljana svetom. Ja, Evropljana. Ajde, ako je ona Janis uopšte... Luka Dončić, Jokić, Janis. Dobro, odrastao je u Grčkoj. Sigurno, to su te stvari koje... Imaš Jokića, Dončića i Janisa. Tako da, i mnogo su zainteresovani, Amerika je jako zainteresovana za Evropu i za evropski način rada. Mi smo iz Akademije Vojvoda prepoznati baš po tome i mojim načinom rada, po tim specifičnim vežbama i stvarima, košarkaškim detaljima, koji upravo ovakva kao što sam ja mogu da naprave da igra. I neko koji je atleta još više poboljšaju, kako da štediš stvari, energiju. Tako da to spremamo za to određeno par dana kamp. Znači, ove koledž, za Evropu, drugi način razmišljanja, totalno mi predstaviš neko drugi način razmišljanja košarke da proba da koristi. Način razmišljanja iz blokova novobeogradski. A vidi, ali tada je funkcionisao. Šibicarenja. Sali Đorđević iz novobeogradskih blokova. Pa Mića Berić iz blokova. Mića Berić, da. Onda, ajde kažemo, Stragije date s te strane, ali nije dobro. Dule Kecman isto iz blokova. Dule Kecman, naš. Bojan Popović. Da. Onda imaš Bijelicat iz bloka. Jel da? Da, Nemanja Bijelica od blokova. Tako da, ima tu... Molim lepo, blokovska deca. Blokovska deca nisu dala mnogo fudbalera, ali su dala košarkaša. Pa beton! Beton. Ne može, beton. Neće fudbal skače po betonu. Ali zato košarkaš odskače. Novinari. Rekao si mi jednom... Kako afela, ljudi, Bože, sačuvaj. Šta sam rekao? Rekao si mi jednom da... To smo skoro pričali. Da si u Španiji imao obavezu u ugovoru da jedan mesec ti budeš, i to mi je bilo jako interesantno, da ti budeš taj koji će odgovarati novinarima. Tvoj mesec je, ne znam, februar. Tako je. I ti, taj februar, dolazi iz kluba, siđi dole, 5-5, ne znam, popodne, 6-7, ali tog meseca ti daješ. Tako je, to je sjajna stvar. Jaka ova rakija. Sjajna je stvar. Donao si rakiju. Klubska. A što ovoliko sipate, ljudi? Manje baš tipa. Grče me vataju. Jeste, to ju se vidi bilo, to funkcioniše jako dobro. Klub odredi igrača koji je određeni period, to je otprilike 3 nedelje ili mesec dana, koji je isključivo on zadužen za intervjue taj mesec. Klub obavesti sve novinske agencije i klubski Aleksandar Stojanović je za taj mesec, to je to. I nema cimanja drugih igrača. Lakše je njima, svim novinarima, svim medijskim kućama. Posle utakmice, pres konferencije, svima je lakše ti sta osoba. Naravno da oni mogu posle utakmice neki kratak intervju da uzmu nešto, ali to je bukvalno u formi jednog pitanja. Smeš kratko, inače sve veće intervjue je samo ta osoba. Ima se i tu velikog razumevanja, nije to ko vada ona lista da kad pišaš sa oproštenjem, ono pa te u 5 ujutru dođu kući antidoping, nego znaju oni, će ti kod nikad banuti, ali ne smeš da se ljutiš i u nedelju te pozovu, ajmo intervju, pola sata, negde, nešto, to ti je to. Taj deo je mesec je tvoj, ali si ostatak sezone slobodan. I to je jako lepa stvar. Baš mi se svidjela to. Da li si u jednom trenutku razmišljao da naplaćuješ intervjue? Pa od danas, ja mislim da su mi dogovorili da ću, Evo rakija, to je već. Pusti to, toga imam kako hoćeš. Pa od danas krećem. Nisam, jesam nekoliko puta rekao, desilo mi se od pre 2 godine, možda da sam to tebi rekao, pa zato me pitaš, kako si nama za novinare? Neverovatno kako razmišlja čovjek. Svaka ti čast, beš, ale. Vrlo dobro konceptiraš u glavi, imaš... Vidiš 3 emisije unapred, vidim. Stvarno, držiš u šaci, držiš formu, baš dobro držiš tematiču. Samo da ne izgubim poverenje. Znaš što si rekao? Jednom si rekao, sad skoro si rekao, izgubio je čovjek moje poverenje. Tako je. Ako platiš, neće izgubiti poverenje, veruj mi. Nema, to je. Tebi sam mi rekao, to jako dobro pamtiš, sve držiš sjajno, sviđa mi se kako si u materiji. Kako sam ja postao penzioner, ima neke svoje stvari, a mogu da kažem da se izrazim negde i sad mnogo imam nekih hvalospeva lažnih i dobrih, ajde nema ni veze, jao, sjajno, vi vole da gostuješ i kad se pojavi nešto, hajde Sava, ne budeš gost, ajde otvoriš, ajde ovo. I stvarno previše ljudi dojadilo. To je tačke, dojadilo u smislu, znam da ja nisam interesant, kako bih rekao, da sam ja najbolji za to, kao ti si fenomenalan za to, za najavu otvaranja i jedne lige i druge i ovo, nego sam ja, prijatelju, ajde kažem, polupismen čovek, ajde, poluelokventan i besplatan džaba, budala koji će doći uvek. Ja sam samo dostupan i veverica koja, neće drugi dođu. I onda padne na pamet, odlično. I zajašilo me negde otvaranje ove Jadranske lige, to je bilo pre 2 godine. Za 3-4 poziva za redom dana. Kaže, dobar dan, ja sam iz toj medijske kuće, da li bi mogli najava počela Jadranske lige? Može, rekao. Ja sam to uveo, imam PR-a svog, ja naplaćujem 300 evra. Vi ste sjajni, stvarno Savane, najbolji si, mislim da bi ti bio sjajna osoba za to, fenomenalan si. Hajde, napravimo priču, rekao, ili jesam, puno ti hvala. Ja sam sa PR-om, ja imam 300 evra, je moj izlazak na... Ja rekao, alo, jesi tu? Znaš ono, Pašiću? Tako, da ne kaže sad. Pašiću, jesi tu? Čovjek zanemeo, rekao, jeste tu? I onda kreće mucanje, ono, klasično. Pa, mi to nemamo u planu, nemamo mi budžet. Pa, znači, nisam ja dobar, nego sam besplatan, prijatelj, to je drugo. Pašići, priča Nikoli Pašići. Ne, nego o... filmu Karaula, kada Bogdan Diklić ustaje... Dobro, ne znam za to. Drži, ne znam da li režija zna, nađite posle. Pašiću, osam ti majku i onda krene ga vređa Bogdan Diklić. Najbolja scena. Ali Nikola Pašić... Šta s njim? I guverner Narodne banke... Dobro. Nemac. Ti si mi pričao tu priču. Možda i ne znam, možda sam bio pijan, ne znam. Pašić traži da mu guverner da neki novac i kredit. Ti si mi pričao, a on neće. Kaže, nemam razloga da ti dam, država dobro stoji, daj mi kredit, daj mi novac, treba da platimo. I on kaže, ne, ne dolazi u obzir. Mislim da si mi ti pričao. Ali u svakom slučaju si mi naveo to kao dobar primer, ne može da se uzima novac kako kome padne na pamet. Mora da se vodi računa. To je u teoriji tako, da. Jako lepo zvuči, a da li jeste... Mislim da si mi ti pričao, ali ako se ne sećaš, ne mogu da se setim. Neko mi je pričao, mislim... To je suviše inteligentno za mene, nisam ja to mogu da... Ne, ti si mi mnoge dobre stvari si mi ispričao i neke anegdote i tako dalje, ali znam da si mi pričao mnoge zanimljive stvari i zato neke od tih stvari koje si mi pričao u privatnom razgovoru i sada koristim, da ne kažem zloupotrebljavam. Slobodno zloupotrebi sve što god i tebi deluje... Iznećemo, sad prljaveš. Idemo. Ali vidiš, ima jedna stvar. To me zanima, tvoje mišljenje. Znači, mi, da vam kažem, ne čitamo sve komentare, baš nemamo vremena toliko, ali čitamo komentare. Igor čita komentare, Geno, Projke, ja pročitam. Ali, šta si rekao? Čitamo komentare. Ali, na primjer, ono što meni nevjerovatno, ljudi traže skandal. Pa skaner uvek prodam na... Ali i traže kontroverzu, ali meni to nije. Ja bih radije da ljudi mogu da nešto, ako je moguće, ne od mene, nego od gostiju, da nauče. To mi je zanimljivije. Nego... Hajde, kaži, šta se desilo? To, na primjer, ne. Šifra trd. Šifra trd, soliš ovde. Imamo mi dokaza. Da, tako da, znaš, malo mi je otišlo i Nemanja Matić, kojeg si pomenuo malo pre, koji je jedan fenomenalan lik. Sedimo i pričamo sa doktorom Svetom Putnikom, o kojem sam ti govorio i kojeg bih voleo da upoznaš. I pričamo o tome, kaže, jao, vidiš ova loša vest. I on kaže, nema, danas ima toliko vesti da i loša vest traje kratko. Pa da živimo u svetu kratkih formi i vesti. Kažu da imaš, došli smo do toga, vrlo interesantna stvar, došli smo do stavke da svaku vest morate kupiti u roku 3 sekunde, to kažu marketinški mediji, sedeo sam s jednom ženom, ima 3 sekunde, kaže, ako te vest kupi za 3 sekunde, čitaš je, i kaže, sada za dan, u ovoj god 2022. u danu imamo informacija. Govorili smo nekome o razvoju ljudskog uma, dečijeg pogotovo, kaže, sada za dan dobijemo informacija koliko smo pre 20 godina dobili za godinu dana. Ljudi, jezivo. Ja kažem, ma daj, nemoguće. Pogledaj, ti sedneš posle emisije da odmoriš uz vesti, to su informacije. Vidiš šta se dešava na društvenoj mreži, to je informacija. Za godinu dana mi dobijamo informacija koliko smo... Jer ti si, kako si mogao... Pre 25-30 godina se opustiš, vjerojatno neku muziku, znači kasetu pustiš, premotaš na olovku ili da ili ne, ili neki put si ćuto, pa čitaš vest kad putuješ prevozom, ćutiš, gledaš kroz prozor, tako? Ja sam tako putovao, čitam knjigu, ali gledam film u mislima, ćutim, dosta po klubovima sam, mislim sam autističan, ja imam te poteze da ja se vozim 5 sati, gledam kroz bus, kad sam potpisao prvi ugovor, koji je ovaj Srbin, koga smo mi potpisali, ja u tačku gledam, ne pomeram se, ovi crnci 6 slušalica, 6 laptopova, pratiš muziku, repuju, ja ko june gledam u tačku, ko tele s kamiona. I onda, ali nekako mi ta lepa zdrava navika, to me odako odmara. Ja i danas imam veliki, to ima stvarno neki, objasni mi doktor, poremećaj, maštam puno. Ja jako lako odlutam, znaš, ja promašim skretanje za po 30 km u Srbiji. Da, jezivo ljudi, smešno bre, treći tučem recu za Prokuplje do granice. Stanemo na trepne sa ženom kad idemo, ono je obavezno govori, sad, kada ćemo skrenuti, ono, tipa isključenje za Sava centar, da. Znači, ja odem, vrlo mi je to, ali što je dobra stvar, znači, ja ako putujem, ja preko se ruke, ja pogledam ceo film. Ja čitam Zagora u glavi, znaš, ono, nemam ja problema, D plus, tu je i minus. Mnogo informacije imamo i danas nema loših, i nema loših vesti. Samo je skandal je bitan, skandal se prodaje, kad pričamo o financijama, to zarađuje. Što kažu, nema loše reklame, svaka reklama je dobra reklama, isto toga donos vezano i za skandal. Kako gledaš na novac? Kako gledam? Da. Kako misliš? Pa vidi, bolje da si bogat ceo život nego da si siromašan. Jer kad si siromašan, džaba što si bolestan. Džaba ti ono što si bolestan. Da li investiraš? Da li čuvaš novac? Da li štediš? Da li vodiš računa o tome gde ćeš potrošiti? Nisam trošadžija nikakav. Nisam u životu ni rasuo para koju sam zaradio. Koliko sam imao kad sam počeo, kad sam stao, ogromna razlika. I ogromna razlika i stao sam vrlo mlad, sa 33 godine stao da igram košarku, imao sam i 2 ugovore ispred sebe, nisam želeo dosta. Ako ja ne znam živim s tim parama što sam zaradio, neću znati niti dalje. I to mi je dobra forma, ja sam počeo bez novca i onda znam kako da se ponašam. Investiram, da, to mi je trošak mi što investiram, ali nisam trošađeo, mislim na ove neke osnovne materije, ne pokazujem, ne vidim potrebu da, samo kažu sirotinja, sirotinske zemlje pokazuju bogatstvo. Znači, čim ti pokazuješ da šljašti, da mora pokažeš ti sirotinja, nisi ti, nemam toga, nemam neke ekstremno skupe stvari, ni ništa na, kako bi rekao, niti neka besna kola, niti stvarno sve u domenu auto do 200.000 eura, tako nešto, to je nešto. Nemam. A buba stoji ispred. Da, nemam, stvarno nemam tih stvari, gledam novac da je neko sad... da demagogišem nužno znobu. Prelepa stvar, nemoj se lažemo, bre. Ajde, što zaradiš više novca, imaćeš lagodni život. Ako znaš da ga živiš. Ali, onaj veliki mislilac 20. veka, ne znam da ga znate, Mike Tyson, je rekao, pa se ti Mike Tyson, meni je ostavio najupečitljiviju stvar od svih ovo. Vi ako mislite da puno novca rešava vaše probleme, vi očigledno niste imali puno novca. Čuči, on je, da izvinete, skenio 250 miliona za... 2 milijardu potrošio, tigar košta. Nije važno koliko zarađuješ. Pa da, tigar je jako skup mesečno. Nego koliko trošiš. I sad, znaš, to su ti rashodi, novac je fenomenalno da ga imaš, ali čoveče, zavisi kakav ti život da živiš. Zato što, znaš, sad, vrlo je važno da imaš prihode velike, ali i da bi imao velike prihode, mora puno da radiš. Ako puno radiš, imaš malo slobodnog vremena. Sve je to uslovno vezano. Tako da, najbolje je da imaš bogatu tetku. I da ti... dobiješ lovicu, fino i... a? Niko ne zna ko si. Pa šta kažeš? Pa jeste bolja stavka. Hteo sam nešto da kažem, bolje ne pričam ništa. Nemoj. Bolje ti pričaj. Reci mi, obećao si mi priču pre početka Vesa Petrović i Michael Jordan. A, ni Michael, dobro da ja bi te upario s Michael Jordanom. Mnogo anegdota, ima i lepih stvari. Ovo je edukativna emisija, želim da bude, naravno, nema ni skandala i ne radimo skandala. Ono što si ti pomenuo, sram te bilo, to ostavi drugu emisiju za duvanje u pečurku. Skautiramo mi emisiju, ovu emisiju, bože mi sačuvaj, utakmicu. Legendarna ekipa iz Unicsa, ta. Igramo protiv Charloa, belgijskog. I ajde kao uzima se po svim ekipama da se uzme jedna njihova domaća utakmica, jedna evropska. Sada pogledam i evropsku Charloa, igra ne znam s kim. 5-6 minuta i gledamo njihovo nacionalno. Charloa igra protiv Ostendeja. I sad ja tu jedini sedim u onome, u Ostendeu znam jednog čitanku ima, moj prijatelj, saigrač, kao da je mutna slika, ko puta dva, frajer je ko 2 igrača široko, Vesa Petrović. I mi sad njihovog glavnog napadača, crnca nekog, kao kako on izlazi iz bloka, kako on šutira. Puštaju tu utakmicu, taj što je zauzima 2 slike, Veselin Petrović izlazi iz bloka, nosi i njega i centra, obojicu ponese, stavi na leđa, ukrade loptu do na košu i sad ne se meškoljimo. Drugi napad, znači ono, sad gledamo je, hajde ponovo teče, ovo opet gledamo postavka, isti napad on igra, Charloa protiv. Opet izlazi na drugu stranu, Vesa opet ponese jednog drugu, ukrade loptu, odi na koš. Treći napad, budale Charloa, istu akciju vrte. Ovo je opet izlazna strana, Vesa izlazi s njim i sa sudijom u zubima i svim, krade loptu, ide i daje koš. Mislim, daje ono, bori se borba da opstane nogama, dobri Vesa. I daje ga, 6 vezanih po jednom dune, makne one šiške. I ovo je zaustavljan Tanas Rijeka, bre, ko je ovaj, do ovog da dovedemo, bre. Kaže, ovakav nam treba, bre, mi imamo ovi koji... I mi stajemo s videom i pričamo o Vesi Petroviću, ja se javim, ja ga znam, moj bivši saigrač. I oni su stvarno ušli u neku, posle u klubu sa našim direktorom, GM-om, o tome da se raspitaju, treba nam takav igrač, jer mi smo imali Kudeljina, Štombergasa, Lavrinoviće, Čirkali, to od odbrana nema niko, kakva odbrana, to samo se gleda, ono, Sabraćajic i Savanovića, koji je dominir odbrana. Treba nam neki ovakav. I bilo je, mislim da su oni tu počeli sa nekom pričom o pregovorima, naravno Vesa nikad nije došao, ostaje tu, ali interesantno kako se od jedne stvari videa priprema za Crnca koji daje 30 poena. Ja prepoznam mog dobrog Veselina koji je izneo pola hale na leđima i dao 6 poena za redom. Ko je najbolji igrač s kojim si igrao? Pa ne, mnogo sam puta dobio to pitanje, znaš. Ne znam kako bi to... Igrao sam sa ne znam koliko igrača. Protiv koliko igrača i sa koliko igrača. E sad, protiv koga ili sa kim sam igrao? Po sobstvenom izboru. Kada bi morao da biram ko mi je bio najteži da igram, da čuvam i da je neverovatan igrač, pazi, igrao sam sad. Ako uporedimo to da sam imao i čast da čuvam i Dirka Novickog i sve te stvari, ja bi izuzeo Dejana Milojevića. Dejana? Da. Neverovatno. Mislim, s Novickim, znaš kako, Novicki da 4 poena, 2, ja kažem, hići mi, neću mi se upiše Novicki. Prvo polovreme da 4, u drugom da 24. Ok, naravno, ja sam morao da adaptiram se svoje odbrane, da bi ti Novickog ne smeš da prije, sam morao ruke na leđa, pipnem, sudija, pogledam, vidi malog, debelog Savana i Novicku, ima da mi dune ako mu priđem. Sad ja tu moram da sapunjam nešto plućima i da ga trljam pupkom do nekih 5 metara se okrenim ga, da, ja nemam, znači nema stvarno, nema tu leka, znaš, ja znam da sam mogu Boga da ga da, da ga ne daje. Ne smem, ja ako ispariram dobit ću šut, ne smem mu priđeš. Zaštićen je sa apsolutno punim pravom, treba da bude takve zvezde i stvarno je vrhunski igrač. Ali bre, brate, daj, pustimo da mu priđem, nisam ga ni tako. I sad ja ono, sapunja i trlja se u njega, on se okrene samo da dođe metar, dok mu treba visok, da koš. Ali Dejan Milojević je neverovatan upornost, očekuješ njega sve, i borba, i odbrane, napad, i tranziciji, i ovde, i u skoku, i čim nagazi na teren, pažnja 24 sata. To je poenta. Mora brine, ne mogu se opustiti u jednom momentu kad protiv njega sam trebao da igram. A s kim sam igrao? Sam sa igračima neverovatnim, briljantnim, dobrim i napadačima, i odbranbenim, i harizmatičnim, i ne, i da. Ne znam, mnogo. Zoran Planinić, sjajan moj igrač. Naravno, Lavrinović, Štombergas, čoveč, kakav igrač, isto. Da li Miloš Teodosić vidi više od drugih? Miloš Teodosić. Kako, da li vidi? Da li vidi u utakmici više od drugih? Pa znaš, šta je prednost? Ne znam da kako bih rekao da vidim, da shvatite to. Miloš Teodosić, ja ne vidim, mislim, vanserijski igrač, ali rekao bih da možda on, recimo, ne vidi preterano puno više od Čaču Rodrigueza, od Kampaca, od, to su isto, to je ta klasa vanserijskih igrača. Ali Miloš Teodosić je velik. Znaš, on je ogroman. Kampaco je... Kao Aco. Kampaco je zemljače ko... Nemaš ti stala ko, evo, ko ovaj, tripod za toliki ti. I, znaš, ti može onda vidi šta hoćeš. Tita da vidi, možeš samo da briše znoj iz čela. Jedno je da vidiš, drugo da možda izvedeš to. Sad, Teo je velik, on ima duge ruke, majmunske one, i onda on možda izvede pola tih pasova. Onda izgleda tako sklerotično, znaš, on pada, raspada se, u stvari on dugačak, ko Jokić, znaš, on gleda kao da ćeš da umreš, u stvari on ogromno puno prostora osvoji. I Teo jedan dribling, dva, on je Teo je tamo s dva, dok ovom malom patuljku treba 3-4. I onda Teo jedan, dva, krupan, ne možda mu kradeš i baci. Zato su uvek na ceni bili, na ceni, kako ne mislim finansijski, nego na ceni košarkaški tih veliki playmakeri, za Zoran Plajnić. Moje građe igra keca. On prenesio loptu lagano, ovaj oko njega, dak će da nemo, stavi ga na rame, prenesio je, svaki pas može, ne možda mu krupan je, lakše mnogo igra. Znaš, dok ovaj mali ima problema, tako da... Omar Kuks, im sam igrao, isto vidi, nevjerovatno je. Taj vidi ko je ušao u halu, ko nije, ko je pišao, ko nije. Sve strašan osjećaj. A to je taj talent koji ti ne možeš da... To ti je objašnjivo, ne znam, ti bi objasni kako. On to vidi, neku fleku prošla, periferin fit, dobar, ima osjećaj razumevanja i on to uradi. Ne možeš bi objasni kako. Tako da... A ko je najbolji srpski igrač svih vremena? Kako ću govoriti? Nije, to je, sad izvučam neko iz 58. Šaper, pa znaš kako, vremena se ljudi menjaju. Ajde da gledao sam neke jako lepe intervjue, pa je neko došlo u zaključka, mislim da je Jordan to čak rekao. Ajde da napravimo po decenijima, pa je bilo lakše. Da, mislim da je on rekao, da. Da, jer malo mi je glupo da... Ili on ili Magic, neko je pričao nekom... Da, ajde po decenijama. I znaš šta, ja sam, kad sam bio u Bayern Minhenu, pomoćni trener bio Emir Mutapčić, Muki. I sad, joj, mi igrali u nas, bilo... I sad on meni priča u nas bi bilo, uvek i jampi, ono, znaš, on pije vino na treningu, iz kartonske čaše. Znači, I mi koji smo igrali kod nas, mi kad moramo ovo, kako smo igrali trenirali po 6 sati, i glavnom da je on po 6 sati trenirao u starkama. I to ti je opis da to je... Reku, Muki bre, džigerica me boli kad te vidim bre, koja tvoja košarka i danas bre, i koja danas i sutra s 20 godina. Pogledaj našta liče ovi ljudi bre, to ko kamioni bre. Ti igro. I toliko se zainatimo da ja i dobri Dževad, Niha Đedović, ajmo neko nađemo, izgooglujem, sve nađemo do utakmica. Čoveče, na šta je to ličilo? 80. košarka. Sudi naš Matijević, a Matijević ima sat na ruci oko kačke. Zlatan sat, oliki. Brka. Znaš kakav je sudija? Jedan sudija po utakmici. Ovakav stomak, lakovane cipele, pantalone, oliki sat. I on meri na ovo. I trči, pravila su ti rukometna lopta, izađe on uvede. Imaš slobodna bacanja gdje god ne ubaciš. Ima 3 i 4, on šutira. Kad prvo ubaciš, krenu se broji. Bog te, ja gledam ono, reku, i sad, pazi, mi ja dvojice sedimo, cugamo, smijemo se, ali mene čir radi, mene nervira, ja bi ga sad, ja bi otišao do Mukija kući i zadavio bi ga na vratima. Znači, napravimo celu pripremu, ono, editing, što bi pripremku uz utakmicu, mi njemu izražemo i ovo, na šta je to ličilo? Koja je to koša? To ono, dužno poštovanje, svi ti generacije, što desiti, on dribla, probaci kroz noge, uooo, hala, ustane, naš udrže transparente, kao, probacio kroz noge, ko zna levom da dribla, ta ima ugovor u posle 24. I vidi, ne omalovažavam da se naš, pa jeb, naš, nekad je ono, 80-ih, 70-ih kola ubaci spuštanje stakala, to je bila glavna prodaja elektronsko, znaš, kao to je u to doba bilo jeziva vremena, i sad ti upoređuješ to, je. Da, kroz nogi, ja vidi ovo, kao šta zna. Znaš šta je ono, oni ljudi, na šljaci igrali. I sad kao, ko je bolji ovo i ono doba? Ne možeš upoređivati. On je stvarno bio vrhunski tog doba. A to doba je bilo drugačije doba. Šta je bolje, opanak ili... Tako da i ovo, niti ovo, moje doba koje sam ja igrao, će biti bolje drugog. Ja ne verujem da kao, u moje vreme, ma vraga. Da je bolje, ostalo bi ovako. Biće bolje, 2025. 6.30. Opet će biti bolje. Drugačije, mislim, mora... Ali to da se nekad bolje igralo, treniralo. Mi 8 sati po stepenicu po betonima, pa Pešić priča, trči uz 250 stepenika. Daj, bre, molim vas, ljudi. Daj da batanemo tu... Pa zbog toga pola 9 invalida, jedan uspeju. Sreća, pa Jugoslavija bila velika, pa moglo 12 igrača se... Sa tim sistemom, sad ne bi niko se bavio košarkom. Pa si po betonu trčiš 6 sati. I kao su, mi igrali tada. Kad si batalio s 28? Majke ti rekao, pa zato si i batalio. A hoda, znaš kako hoda? Evo ovako, iz studija, izlazi iz... Nemo se ispravi. Ko onaj, konobar, Nikinen ga zvali. Što Nikinen? Kao smo skakač po njemu, a Nikinen može 2 ture piće. Ne znaš ti, ne znaš Nikinena, on je dole radio kao Nikinen. I mi dođu što kao Nikinen, bre. Ili Nikinen, jeste, Nikinen. Kao Nikinen, on dođe da nas usluži, ja gledam, on stoji gerovan, ovako, po 45. Kao šta će ti, kafa, kao jeva kafa, vrati se, ovo, ko skakač, prozvar ga Nikinen. Takav je Muki bio. Bože, sačuvaj. Znači, to tamo piti jezivo, kad neko treba, u moje vreme bilo bolje. De, bre, bilo bolje, bre, jedan sudija sa zlatnim satom vraća loptu kad doće, kad... Pazi, ono, kad je... Pa jesu tako pobedili, ono, ko je igrao, Vlado Đurović i Pešić, ono, kad je Dražen Petrović dao, pa nakradno sudili Bosna sa takom, Šibenkom, tako nešto bilo. Pa važi, ne važi, ja iz hale napolje, htio proslava gotovo, oditi vidim. Kažem opet, poštovanje svog vremena nije bolje, ne omalovažavam, nego mi je jako simpatično šta se s tim upoređuje. Ne mogu ja, ono, moju bubu kantu upoređivati sa ovim autom, da je bolja, pa vozili bi se dalje, ne bi vozili moderna kola i ljudi, bre. Ali, znaš, sloni smo mi malo empatiji tom, da, ovo bolje, moje vreme, sad ću ja pričat kako je ovo bolje, nego što radi ovo Luka Dončić. E, jes bolje, da. Stvarno toliko dobar? Pa jeste, znaš kako, on je krupan, velik, ima jake, on ima po nekim merenjima i tome, posle James Hardena ima najbolju zaustavnu moć NBA ligi. To je taj odskok da napravi metar unazad prostora. To valjda Harden ima prvi po tim testovima. Amerikanci obožavaju testove, kod njih sve testi. Koliko ideš brzo u treninga, koliko ovo, kod njih je svaki dan pipaš neke, skačaš, čunjeve, lampice. Oni imaju opreme više nego naš razvojni centar u Vinči. Oni su stvarno, ono što se toga tiče, samo za tim pate. I kad izmere to, on ima to sjajnu stvar i onda kad znaš to, obratiš. Ima? Koja? Tu, moć. Moć? Ne, pre toga. Kakvu moć ima? Zaustavljene, zaustavnu moć. Zaustavna moć, dobro. Kao na doboš kočnicama na kolima. Da, ne. Zaustavljene. Da, ne, samo reč mi nešto bila interesantna. A reci mi, nisam doradio pitanje i odgovor o novinarima. Aha, ajde. Jednom si... Bio si razočaran u neke novinare i to si rekao otvoreno, ali ne bih volio da pominjemo, molim te, imena. Imenom i pre... Ne, molim te. Nemoj, da to ispadna kao da je nešto... Toliko sam šlifovan. Imam toliko neskide se kulture. Što je nekulturan gost. Kaže, ljudi, mislim, ne znam ko... Divna ti je publika, divni su ljudi koji prate ovakvu tematiku, moraju da prate dobri ljudi. Nadam se da ima i tvoji kolega i novinara i zdravi ljudi, pored obične publike, običnih ljudi da gleda. Ako ih ima, da shvate, da ljudi iz tvoje branše shvate. Jedino je stvar kada tebi se javna ličnost nekog, čim da se bavi, nemoj prokockati to poverenje. To je jedini osnovna koji će zadržati prokockati u smislu da uradiš neku glupost da bi ti dobio neki sitne poene i benefit u roku trajanju 2 dana. Danas je benefit traje, mani 2 dana, traje 24 sata. Izaće do jača vest. Znaš, ko ova Mariah Carey objavio album 11. septembra 2001. Uložio najviše para u album, oni skenjali blizance i ono palo tada i stoji njen billboard ispod, kaže to, a odala milione tada u taj album. Znači, ubola je moment koji je ovo. Znači, nemoj da prokockaš za te stvari. Zašto? Desila nam se reprezentacijom, putovo je kolega novinar, ne moj, tvoj kolega novinar, s nama i stalno je jedan urednika i putovo je i ljudi s nama je. On ide i putuje s Repkom i s nama je u hotelu i ovde i konstantno. Divni ljudi. Znači to je od 7-8 njih. Prijatelji ste. Sve bre, stvarno smo dobri. Kafa, nema tu rad, ti si novinar. Ti si deo ekipe, putuješ, to tako ide. Idemo, jedeš, klopaš, sediš s nama i onda kaže ajmo može li zvanično, tad su i bili diktafoni, sad pa se počeli mobilni, ajmo malo i zvanično da upališ. Ali apsolutno sve. On je frajer išao s nama, pritom je urednik. Novina i onda išao i onda dođe 3 dana takvo blaćenje i pljuvanje. Ja ne mogu da verujem je. I onda u prilasku u avion jedan je bilo Krstić, ja smo bili kapiteni, onda njega za uvo sa strane. Magare jedno, idiote jedan. Putuješ s nama, radiš ovo. To što radiš je kontraproduktivno i nama i ekipi. Unosiš bes, nervozu, pljuješ po nama, prvi si tu s nama. Ne znam, izgubim utakmicu, jao, nelagoda u ekipi, da li ima skandala, da li ovo, šta pričaš? Prvo... I da ima i da nema, nemoj to da... A drugo, znaš da nema, s nama si čoveče, ali ne može da ga spakuje i da proda tako da lep tiraž bude. Još su štampal novine, pričamo o 2010. godine, 9. i 10. 8. Ali gde je granica, reci mi sada ovako, novinarskih, profesionalno gledano, gde je granica između toga šta ja tebe pitam i šta se dešava? Šta ako se stvarno nešto loše desilo? Super, ne treba to krivati, ja to nisam skrivao nikad. Ne ja, nego smatram, imam izreka da, ko je to izjavio, da pravi novinari u stvari pišu istinu ili šta vide, a lažni senzaciju prave ili trenutne aktivnosti, dešavanja. Ne kažem ja da ne treba, desilo se, da izvinete sranje, piši o tome, naravno. I treba to da se desi i vidi. I jedna je stvar, treba edukovati jedni druge. I javna ličnost sportista ne može da odbija stalno intervju. Neću ga da... Moraš biti izađeš. Ti mora kao, desilo se čoveče. Mi imamo Evropsko prvenstvo završeno. Naš divni, moj veliki prijatelj Pešić je otišao, frajer nije se vratio, državu je. Jedini intervju da Lučić kao kapiten. Ljudi, ja sam najstariji, jesmo izgubili. Ajmo na aerodrom, došli ljudi, pa imamo odgovornost prema... Ajmo se javnim poslom. Ne mogu ja da bavim se javnim poslom u hali, joj, ovaj mi uvredio majku, ko ovaj, sad je bilo skoro, sudija ispraznio tribine, uvređali ga. Ej, sudija ispraznio tribine, uvređali njega, pa baviš se javnim poslom. Ako nećeš da gostuješ, to je javno, kao trg, znači ideš kući, sediš kući. Nema tu plakanja. Tako i ovo, mislim da odgovornost, to mora biti dvosmerno, ali kad bi se postavilo, kad bi se napravio recept da neće se, da sport ne spada po šund i pod senzaciju, da stvarno budu zdrave informacije i prave i da se poveća odgovornost sportista da daju šta će pričati, to bi bilo bolje. Mislim da treba da, kada igrač zna da, evo tebi kao isto si novinar, mada se ne baviš tim stvarima, nisi live na terenima i to, kada znaju ko si, reći ti sve. Garantujem ti. Svi mi, svi kolege, sve. Ma to je Aca, sve mogu da ti kažem, bez jebancije nema. Ako znam da je Zove, ja sam iz tih novina, 18 godina radi za... Nemoj da pomeniš. Neku novinu, ne, reći žutu štampu. Radi žutu štampu, ja sam to i to, ma nema intervjua uopšte, bre. Ti mene pitaš, ti se baviš, treba 3 plate, iš na more. Ti ćeš dati otkaz za 3 dana i nema. E, to su takve stvari. E, zato kažem, to kad izgradiš, onda možeš sve. I stvarno možeš sve, ali da bi mogao svemu da pišeš, moraš imati taj odnos da nećeš snimiti kad slave. Da nećeš ovo sad snimiti krišom i reći ovo i pustiti, znaš, to je meni poražavajuće. Desilo se ovom i onom i, ne znam, Željko Bradović je imao neke svoje, jel tako, lepe momente u kakvu kolima, u kafani. Imam informaciju da je snimio novinar ili neko, ne znam koje. I to je isto neki prijatelj koji je, čekaš, ne znaš, ti prokocko, ti si lud u tom smislu. Jel to ovo je vrlo, znaš, pipav posao, ti se baviš pipavim stvarima životnim, znaš, nije to samo sad materija. Tako da, tu treba postaviti granicu da, znaš, treba znati kad šta možeš. Ja sa svim tim koji smo naveli, 90% njih imam sjajan odnos. Otvoren, znam, apsolutno poverenje. Apsolutno, i oni videli, znaš, i neće da kažu, nego ono, znaš šta, ljudi, na treningu u jednom košarkaškom ko nije iz te materije, futbalskom, a ne znam, gledao sam futbalske, znam, imam futbalera, prijatelja, milion, da izvinete, sranja se desi. Znaš kako izgleda trening je? Vređanja, psovki, čarki, tuči. I sad to iskusan novinar li sede, prijateljica Rada Nikolić i ovi sedi, gledamo, zna bre da je to normalna stvar. A ti od toga možda napraviš skandal koji joj, ovi se pokačili. Znaš ti koliko puta je pao i udarac i šamar i lakat i vređa između sve, sutra utakmica. Mislim, to je, ali to je ta normalna stvar. I selektor i ove, i Stana mi je radio. I sad, ti ako to shvataš, to te kažem, filtriraš kao normalnu stvar, ili možda napraviš toga skandal. E, ovaj čovjek je od toga pravio skandal. Znaš, i želiš da skandalom da je... A to je zato što su oni juče pokočili, ne bre, mi se kačimo svaki dan. Moramo, vraćamo se ono prvo, se rekao, mi su sportisti, moramo biti intenzivni. Ja ne mogu da radim s pulsom od 200 i da me bije neko laktom u glavu i da recitujem mlake Cezarove misli. Ne razumeš, mora da si impulsivan, si emotivan, mora, to je takav je zanad. E, sad... To vidiš, ma, tebi je to normalna stvar. A ovom, super, evo povoda. Ne znam, sigurno ono, ovaj zakačio ovog, pogodio ga loptom juče u glavu, izvređali se, to je to. Ideš sutra, nedelja radiš, intenzivan si. Radim, tovaram neki malter. Idem sutra da dunje utovaram, imam svoje mali hobi. Voćarstvo neko i da spremim nešto za rakiju. Malo samelim u dunjicu i... Donio si ovdje, znaš da volim. Znaš da... Pa ja znam, mi smo se upoznali sa odvikavanja tvog, ali tako? Pola flaše iscurilo. Nismo se upoznali tako na odvikavanju tvom. Da, da, da. Moje ime je Aleksandar, ja sam alkoholičar. Ustane se, predstavi. I kao to, bravo, welcome. Dobrodošao, Aleksandre. Da, pa spremim malo voća za... Lepe to, ja to gledam kao naravno hobi, to je lepa stvar kad imaš to u svojim rukama. Ne svojim rukama, svoj proizvod, znaš, kažu, ima ona izreka ko ti da teglo evara ili flašu rakije, te stvarno voli. Kad ispečeš kilo evara, tegnu znaš ko je to robija. Ili tako isto flašu rakije. Tako da ti to... Ne dam ja svakom svoj domaći proizvod. Ne zato što ga ja nemam, nego što mi je jeftinije i lakše ti kupim brlju od viske, a neko dam za rakiju kome donesem, to je... Što koga treba da radim da bi dobio te litre? To samo sad govorim da mi spremite kontrapoklon ili nešto. Da iznese dvosed odavde. Nego stvarno je veliki trud i rad, ali je meni tako dobar osjećaj, milina, da imaš svoje, čovječ, ovo ja proizvodim je. Znaš koliko je to dobro, kad sednemo, ja ću ti prvo ponuditi, imam ja kući nekih pića stranih, ušlo se u lovu, kupio sam, našao pa vata prašinu, đubra neka, nekih likerčina, viskija. A lepo izgleda kad dođu gosti. Prašinične, da kao, ja, ali ovaj, vidi ga ovaj što ima pića. A ono, pije kiselu vodu, jogurt, ništa od toga ne pipam. Ali i na kraju ne nudim, stvarno mi je prvo što, znaš, rakija. Lepa rakija i to ne kupujem ja od seljaka ili od nekoga ko mi se zakleo da je to čitnog bre, ja je pravim. I onda znam da je dobro. A šta je suština u pravljenju proizvoda? Ne rakije, nego proizvoda. Pa da ne piješ ti, samo daš drugom. To ima dobri. Jedna kratka Dobro rakiju od kruške pravi Drole, ali on ne pije. I veliki problem kad sad u kafanu proda svoj proizvod, gazda kaže, dobro, konobar, daj dvije čašice, ako žena ne pijem. Čik, prodaješ mi rakiju, ne pije alkohol. Da. A je sve ušla se u materiju. Suština... Samo Aco nije spreman. Sad ću ja otkriti, kao svi ovi prevaranti što pričaju ovdje, sva suština svih alkoholnih pića je kvalitet voća i higijena. I to je sve. Sve. Ajde, to je 95% stvari. Kod domaćih proizvođača rakije, vina, piva, higijena je bitna. U sudovima kojima držiš, kako držiš. Shvati da svaki drugi, tek svaki četvrti, ajde, seljak možda ima čisto nešto. Seljak, kad kažem neki gazdinstvo, tu iz tih kaca rani svinje. To stoji voda u tome cele godine. Znaš, to se voće sa sve lišćem i baca tu, to vri. Znaš, jako je to neugledno i prljavo. A voće se skuplja sve što otpadne. Svakakvo i onda ne može od onoga pita. Znaš, kad kažu... A kaži mi, koji kazan imaš? Imam 120 litara bakarni prevrtač, ako to znači, to je onaj koji se prevrće. Pavle Čebić iz Valjeva, jedan bolji kazandžija, fenomenalan kazan, 120 litara. Ja sam ga modifikovao, isekao noge, navario malo veće noge, tako tebi kazan dođe do ovde. Možda ga prevrnem samo neko preko 2 metra. Bole me leđe, ne mogu da savijem. Sad ja sam, i tu sam modifikovao da imam neke odvode za džibru. Naravno, automatizovao sam i za kljuk, nije džibra, seljaci sve zovu džibra, nije džibra. Voćni kljuk je ono što prvo kuvaš, pečeš u stvari, destilišeš. Je kljuk, imam i pumpu neku, tako da sam sebi, tako kažem, maksimalne amaterske uslove izvuku koje mogu. A zašto Dunja? Pa i kad sam počeo to da uzgajio, prvo je jako lep, eto, neverovatno u razgovoru sa ženom. Ona voli Dunju, Dunje nema nigdje, prelepa, ajmo Dunju. Ona je negdje imala njenog oca, negdje neke malo par stabala, uvijek interesantno je Dunje, stvarno Dunje nema nigdje. I tako malo, ja sam sadio jedan deo Dunje, malo nek 34 sari i odatle počelo dalje. Dunja kao, znaš, miris lepo i stvarno je nema u Srbiji. Tako da... Rekao si voće, higijena, da li mogu ja da kažem i upornost? Kao i u košarci. Pa, znaš kako se... Da, ne znam, nisam... Verovatno i jeste. Poljoprivreda jeste upornost. Mislim, zemlja vrati. Ko se bavi poljoprivreda, nema šansa da ne zaradi. Kako i šta je? Može biti upornost jer treba par... Ako se baviš profesionalno poljoprivredom, znači da zarađuješ novac od toga, treba imati neku zaleđinu da par godina trpiš, da nema vraćanja. Sve te studijske knjige lažu, vraći 4. godine, ne vraći se ništa 4. godine. Kaka je 4. godine, možda plaćaš 4. 7., 8., 9., 6, zavisi od sorte koje, šta, kako, ali u teoriji možda se vrati borovnica, sad svi gaje borovnicu, druge godine se vraća. Šta ako to opali mraz druge godine, pa se vrati 3. Pa šta ako najde neka bol... U principu treba da imaš neku finansijsku zaleđenu, živiš, da ne čekaš od toga, ali će se vratiti kad tad i kreće. To je novac koji sigurno dolazi i stiže redovno iz poljoprivrede, ali to je ta vrsta upornosti. Što se tiče rakije, kao rakije, ne znam, nisam ozbiljan proizvođač. Jesam za seoske potrebe moje, nemam destileriju u smislu da se bavim trgovinom i tim koji ljudi, to su opet, kažem, može Drole tome da priča ili neko ko je iz te branše. Da, vi košarkaši odoste svi u poljoprivredu. Ja ne znam kako je to bilo. Mene upravo Dejan Milojević zarazio poljoprivredom. Deki je sa Basarom 2001. godine posadio druge jabuku. Kada je rekao, vidjeli se čočaji savane, sednemo, ajde, teo sam s njim, jabuka. To tako bi se rekao je, počeo sam da gajim, ne gajim, nego nešto ti donosi novac. To je nepojmljivo bilo. Još smo bili Jugoslavija, 2002. Marke, ne znaš da li, lagaću na Deki, to zna bolje, da ne opalim nešto. On ide i Basara. Basara me zemlju uložili kao, vi gajite jabuke, zaradite pare. To je bilo... Ne mogu ti upisati kako. Ne znam šta bi sad od tebi to rekao da danas od svega prave pare, pa... Ali ovo, ne znam, stajaću na trgu, mirno, zarađivaću novac. Bilo bi, šta je s ovim? I onda sam, oni su prvi počeli to mi i onda otvorilo svest, kao čuče poljoprivred, voćarstvo, stvarno lepo. I međutim, da, sa zadnjih par, 2-4 godine, svi nešto zaradili pare i... Aj, rokaju poljoprivredu, znaš. Ja znaš kako? Zašto gledam tako? Sportisti profesionalni sportisti su u osnovi negde blaga većina, ako neobrazovani ljudi, ne glupi, nego nemaju vremena za obrazovanje, neobrazovani ljudi. I dođe do tačke u životu da ako pričamo o ovim 0,001%, što Cristiano Ronaldo, vi samo gledate mene u futbalu, koliko ih ima u Javoru i u Majdanpeku igraju za od prvog do prvog, za isto futbaler. Tih 0,001% što zaradi pare i zaradi mnogo para, a nema obrazovanje i stane sa sportom s 34, 5, 6, 40, 32, ima mnogo novca, a nema obrazovanje šta da radi s tim. I šta sad? Kafići, restorani, i sad je otvorila druga stvar poljoprivreda. Mora negdje da plasira novac, da nešto radi. Relativno mlad, ali je penzioner, završio s delom života koji još nikad ne može se bavi. Znaš kako je to? Da mi se tebi neko kaže, ne možeš nikad više tim se baviš, ničim, nema šanse. Pritom ti sad imaš 37 godina, ali tako? 39. 39, promašio sam. Da ti kaže od tada, vrlo je to nekako, i onda iz tog nekog, ajde ga zovemo aspekta gledanja, moraš se negdje okrenuti. Ako si pametan ulagati, ako si manje pametan potrošiš to sve, 75% sportista sveta profesionalnih završi bankrot. Pa ti vidi kako to ide. I još samo jedna stvar. Čekaj, kako još jedna? Bili su igrači po decenijama, pa imamo i mi još nešto. Povezno, vidim. Pitanje publike. Da, imaju pitanje iz režije. Igrači po decenijama. A imamo šta? Igrači, pa nismo nabrali. Ej, nismo da bi trebao, pa hoćemo od 50-ih, od Koraća, mogu od Koraća, Dražena, ne mislim po neke moje, nisam igrao s njima, ali lepota je reći da si iz države gdje su potekli, naravno, kažem Koraća, uz Korać je toliko bilo dobrih tu, naravno Kića, Praja i Moka i ostalo, ali to je po tim decenijama. E sad, iako sam sam naveo da bi trebalo ići po decenijama, ja bi najbolji igrač svih vremena. Ja sam to dete, ja se izvinjam svima, ali meni je Michael Jordan neko koji je promenio sport, generalno sport. On je promenio ljudi i futbal, to nisu svesni. On je promenio sve. On je promenio pogled na sportistu, što nikad pre toga nije bilo. Ali ako ćemo po decenijama, eto, naravno, 90-ih, koga da stavim 90-ih? Pa ajde Jordana. Da izvučam neko 90-ih. Ajde, ovaj period 2000-te do 2010-te, ko bi tu mogu da obeleži. Znaš kako sad, vrlo je važno stvariti ko ostavlja veliki impakt, to jest uticaj na igru ili menja igru, ili ko brojke pravi. Statistika puno daje, a puno i laže. I ona je vrlo problematična stvar. Sad, ako se mi oslonimo samo na statistiku, po statistikama, oni opet se vraćamo u Ameriku. Jokić srušio sve statistike, ovi rušio sad svi neke statistike jure. Ali važno je ko je pravi uticaj kakav. Znaš, Shaquille O'Neal je najdominantniji po meni centar, ali možda je Will Chamberlain i to. On je promenio i pravila igre, ali tako? Znači, menjaju se čovječe, zbog tebe promene pravilo igre. Tako da, ja mislim da od 2000. do 2010. evropska i ta NBA košarka, da nazovemo tako, to je neki, da li bi tu stavio razvojni period možda Kobe Bryant, a opet idemo u Ameriku, 2010. do 2020. Definitivno mislim da je promenio smer košarke Steph Curry, mladi momak, mladi, to je ta nova era košarke koja se sad igra, da pređeš na onu liniju sa krugom pola i da pljuneš nogom odmah on što on radi, ono je... Da, ali izgubio u Novom Sadu finale svetskog prvenstva. Jeste, od Markovića, Mačvana, Tegen, dobro, tako je, juniorsko, Muta ih vodio. Ali opet to je statistike. Ne govorim da li je izgubio, neki je osvojio 100 puta. Nebitno da li je, bitno je uticaj na igru, šta si ti uradio. Meni je to toliko zanimljivo, ja gledam s te druge strane. Čoveče, Shaquille O'Neal je promenio igru, da su oni morali da razmisle o faulu, o nesmišno da je unapred faul, dva put ga fauliraju. Ovaj čovjek šutirao, zbog njega će jednom momenta pomeriti trojku. Ubrzali su igru 24 sekunde, što kaže Duda Ivković, ja sam to uveo u Evropu. Da se ubrza napast 30-20 sekundi, da se znaš. E, to je bitno. Ko je taj koji te naterao da mislimo drugačije, čoveče? Inovator. E, to meni obeležava, znaš. Sada ćeš ti dati 30 poena, ima ih milion, čoveče. Koliko ih ima koji daju poene, puno poena ili rade nešto. Tako da, ne znam da li je to suština da te čini najboljim, znaš. Nego, ajde, to toliko godina je, već i onda, znaš, kad si toliko uspešan ko Zlatan, ko Messi, ko Cristiano, koji takvi ljudi, onda je to to. Kada opstaješ dugo godina i menjaš nešto. Tako da došli smo do 2020. Sad za ovu sledeću, ovu za postojeću deceniju, ne znam. Vidjet ćemo ko će biti. Možda Jokić. Dopada ti se? Da mi se dopada. Šta da ti kažem na to da fenomenalno. Dečko igra, da dečko, nije više ni dečko. Ali da, uticaj na igru. Mislim da je to isto jedan... Može stvarno biti čovek koji će suštinski uticati na igru da se promeni do nekada. A da li bi pre... Da li je... Ja sad hoću malo ti isprovociram pitanjem. Kupus ili meso? Da. Da li bi pre uzeo Jokića, Dončića ili Janisa u ekipu? Ako govorimo o tri trenutno dominantne igrače NBA. A da, ali totalno tri različite igrača. Sad ovo ti je bek. Janis je... između Jokića i Dončića i Jokić je centar. Mislim centar. Oni su svi all-round igrači, oni svi sve igraju. Dončić ima bolji učinak leđima igrom nego 90% evropskih centara, 99%. Jokić ima bolji učinak licem nego 90% bekova evropskih. Opet je to koga bi uzeo, ne znam. Na šta treba, opet kažem, meni je to bitno, ja ne znam kakvi su oni kao momci, kao ljudi. Znam, ono, ako mi... utiče na ekipu, ako je Džukela u ekipi, ima marš napolje, može bojiš 100 puta najbolji. Noga i, znaš, ne može da trpi, da sam ne može osvojiti nikad. Nema Boga niko nikad sam da osvoji. Sad će se verovatno javiti, bit će komentara, da, ovaj, ovo, ma nije može sam. Ne može, neko ti izvede, mora s nekim da sarađuješ. Niko nikad sam. I najgore ekipa Lakersa sa Kobe Bryantom i onim underdog s Farmarom i Vujočićem koji su bili, pa baš ono najgora, veljivo najgora ekipa osvojili, ali opet bilo je hemija, tu je bio ovaj bek najbolji. S tim Neše, misli, si ima igrao. Opet mora Neš da bude. Jordan mora da ima Pipena. Znači, mora stvari da je Robin, kako se zove ovaj, Batman i Robin. Na Robina mora neko da menja gume i pumpa, jebi ga, neće on Batmobil sam da ide, nego tata. Tako da je, vrlo je važno, ja stvarno mi u glavi sam odzvanja Antićeve, hemija je tako, naravno hemija, ako imam uslova da izaberem ili Jokića, ili Dončića, ili Janisa, bilo bi idealno da ih uzmem na probu. Da vidim ja kako... Sigurno, i ne znam. Ali ne bi ih odveo ti na teren, ti bi ih na probu odveo u kafanu. Pa prvo da vidimo kako se tu ponašaju. Ba dobro, za kafanu sigurno Jokić je naše gore list, dokazan već. As, sigurno da voli... Kako je bez veze bilo kad je onaj čovek objavio onaj snimak? Gde on je? Jokić vraća kući. Pa, jeste, eto, to su te stvari. Naravno, moderno doba, mislim da on više dečko i čovek ne presežu, ne zanima ga. Možda ispadne skandal kakav hoćeš, košarkaški nedodirljiv i super i on to opravdava. Šta me briga, možda slikate i gologa ko ćete koji skandal, ja i dalje igram, dobro je, to je tvoja budalaština, je tvoja sramota što tebi to, wow, interesantno je, ja vidim me pored Jokića i da ga slikam da je pijan ili mu ispala čaša ili je zapeo, eto, to su stvarno gluposti ljudi. Samo govori ljudima koji to postavljaju. Oni dalje ne utiču na njega, ali mislim da trenutno nedodirljiv u smislu igra, opravdava. Tako da, ali da li bi vode, ne zna kakav bi bio Janis u kafani, a? Da li igraju one grčke košurda, kao pokojni Smoki, ono, pa klekne sirtaki u vruć vetar, ili je ono dog američki koji voli da repuje, da njače i to. Ako njače, onda nije za mene. Ali za buzuki, sirtaki i to. Imate još neko pitanje? Jeste nešto za Dudu, mislim da ste negdje ispričao kada si izmaltretirao u nekom treningu reprezentacije. Da, pričate. Čega je to uradio? Mnogo nas je on puta maltretirao. Jeste, znam na šta misliš. Jeste i sad, to bi ti se vratio tome, baš zato mnogo je. Znači, svaki dan se to dešava. I sad kad bi neki neuki čovjek sa strane gledao, delovo bi da je skandal za skandalom, ali nije. To je normalno, to mora tako biti. Ti radiš sa 12 idiota na terenu koji svi misle su u pravu. Preto su svi dobri u svom poslu. Ti kaka ti treba ludak da si da to kontrolišeš. E, to je profi sport, egoizam, to je nebitno. Desilo se to 2011. godine u Litvani, ne znam u kom gradu, druga grupa, prošli smo prvu grupu, ne znam šta smo igrali. Evropsko prvenstvo, ali ne znam u setim gde. I uglavnom smo mi ulazimo na teren, već i oštro nešto jutarnji trening uveče igramo, ne znam, i s kim. Čoveče, ono, ispadne lopta, pogodi nekog u nogu, on krene da nas sapunja, ozbiljno. Druga greška, s Dudom, Duda inače, ljudi, pomoćnik vodi, obrati se on, tu je malo, varno je imao ton i šlifa kako to radi, pa Sale Kesari bude, Nikitović, koji je još sve bio, malo naš, vi većinski vode, okej, naravno vodi ono, ovaj trening uz on, to je dželji. Na kraju neko arlaukanje, pa trčanje, pa arlaukanje, pa razlače neke kontre, 3-0, pokrivili se. A uveć utakmica. Ili sutra, ali uglavnom nešto vrlo bitno, a mi roviti. Roviti u smislu povredio se Rašić, Tepić, Leđa, imali smo trojicu Ušinuća. I mi se vraćamo, bus, ulazimo u hotel, idemo u liftu. I sad u liftu ostali Duda pokojni. Mislim da je, opet napominjem, Rašić ili možda je Teo, još neko bio sa mnom. I u jednom momentu su ono kada je, a kažem 2011. godine, nema tu digitalno doba, ti znaš šta je daj. Kaže i priča ovo danas, mi moramo malo naš ozbiljniji pristup treningu Savane, ajde i da je bio lošiji trening, jeste nije, ali kaže, vratit će se oni meni Savane. Jebote, ja sam šta je ovo, baš mi je bilo ono, znaš, bing me stišćeš dugme lifta. Izađemo, on nastavi gore. Postala je enigma. Što on to rekao? Kako je rekao? Predam joj, evo, što ko će se, vratit će se oni meni. Ko je nije treningu bio? Mi prebiram po glavi. Još u tom taci mogu laptop, kompjuter. Od telefona nije bila digitalna toliko razvijena. Daj labli, poveže se na internet da počitaš vesti. Dudi Ivković pobili golubovi. I to pobilo. 60 je pustio na ono, znaš, na aplauz, kako Tyson valjda ima te isto, jel tako, na vraćanje. Ima onog čoveka koji se bavi tim na... On ima reflektore, tako se vraćaju na muziku. O, 68 se vratilo. Prešli granicu, zapali, odšli u bolji svet. Odšli preko grane. Ali, uglavnom, on je odlepio. Visoko letači, to nisu što kaže on klošari. Kako izgleda golub? Ja sam bio tu u golubarniku. Ne znam da li je jastreb ili golub, jel ono keramičko ili je... Bolje se hranio da mene golub, on ima one Twin Lab kante, proteine, vitamine, ozbiljne ptice. I ode 95% mu pobegne čoveč. Jebote, vratit će. I onda ja povežem, pa to je on nama jutros u liftu rekao. Njemu su pobegli golubovi, on je pukao bio zbog toga. Vjerojatno mu došlo, istresao se na nama pošteno. Lepo mu je leglo ono što smo mi još loš trening odradili. Pa nas je fino načepio i stvarno jako bilo lepo. Da li su se vratili, nisam ga imao prilike da ga pitam. Ali da mu bilo žao jeste u tom momentu. A znaš za onu anegdotu kad je ostavio golubove da mu čuva neki čovjek u Atinji? To je dobro. Ja mislim da je to Tomić čak bio, ne znam da li je. Izgube goluba u transportu, da. I izgubi jednog od tih visokoletača i uvate u parku, drugog i ubaci u kavez i on se vrati i koji je pustio klošara unutra. Prepoznao. Ili je u razredu, koji je u klošara, kako nije prepoznao. Mislim, kad bi vidio ti, ne znam da si imao prilike da vidite ljudi, taj visoko letač je stvarno drugačiji golub. Znaš, drugačiji izgleda, kljun, to mislim, ne znam, pritom svaki ima prsten. Ja sam vidio na voćnjaku, sleteo mi, znaš kakav je to golub, na kolima golub i ne mrda se, mislim prvo da je ranjen čoveče. A to je golub koji ti priđeš ovako, izmeš ga rukom. Ovo nije ranjen, ima prsten čoveč. I ja ga pokupim i na prstenu stoji, ja pozovem čoveka, on je vlasnik njega, kao ja sam iz Kruševca. Čuj iz Kruševca? Evo ti golub, gdje si u Žulajkovcu? Pa kao šta radim s njim? Zafrljači ga, kaže, ne treba to mi ne isplati, smijem dolazim po njega. Pa gdje je rekao da zategnem goluba, rekao si normalan. Sletao do Lajkovca, kaže ima, kako je on kao tamo odletao, jes, fali mi jedan. Vidim ja ono, hoći ti doći Petri, pa kaže, ne isplati se, meni dolazim po njega, mi gorivo košta, kaže, samo ti njega zategni negde preko. I ja ono, ponovno na auto iza, neće da idem, bre. Pa ko Dunja, a? Dopalo mu se. Da, i čučo bio u, i njušio ga mačak i otišao je, verovatno, posle. Znaš, njega napadaju i postoji velike ptice, to su problemi, su više ptica nego životno od ovih, znaš. Tako da obletao jedan lešinar gore, video ga je, nanjušio ga je. Uglavnom, da, ima mnogo tih anegdota, lepih takvih, ali... Ali Duda bio i ozbiljan čovek i... Neverovatan čovek. Da. S te strane, bar u odnosu s njim dugogodišnjim u radu kroz reprezentaciju. Ono što sam ja shvatio, kod njega je bilo divno da kod njega nema ništa, nije bilo ljudi na prečaci na naglo. Nema ništa bez kvaliteta. Za sve se odvoji vreme. Znaš, mi možemo jesti i... lošu hranu. Možemo je neku pastu i neku pljeskavicu brljavu, ali nećemo to pojesti s nogu brzinski. Polako. Ajde, odvojimo za taj obrok sat i po vremena. Sat vremena, sat dana. Nije, nema ništa, je sad mogli usput. Ja obavim 200 stvari u toku dana, ljudi. Tako? Ti, verovatno, Koliko? On obavi 3, 4, 5. Neće on tebi. Znaš kakva je to? To je strašno dobra stvar. Naravno, uvažen je u svetu, kroz sve to, i zna to da lepo iznese i vidi, s jedne strane, ja sam to pominjem mnogo puta, on je i to nama govorio, on je jako lepo ulično vaspitan. Zna on lepo i nefakultetski deo života. Znaš, tako da kad pogledaš njegove one šake i otuče, pokazivo ono, znaš, sve ravno ovdje. Sve makljalo pre po ulicama, tuklo. Takva vremena, lepa. Da, ali nije on, ono što sam ja čuo, nije on to radio zato što je bio nasilan, nego zato što su ga izazivali u to. Tako je, pa drugo, totalno, njegov prijatelj je s klupe pokojni Gaga Nikolić. Dragan Gaga Nikolić. I oni se, znaš, taj deo krstaši, kaldramaši, stvarno su bila vremena gde, kaže, dođe neki iz Borča, ja sam čuo sti najjači ovde, kaže, ostavi, ajmo. Du. Pokrive se i sednu posle, stvarno, ne Duda, nego takav kraj, pogotovo krst, znaš. Tako da, to je on pričao, lično on. Ne zna, nije tad bilo nasilja, u smislu da ja sam kabadahija, bilo, ali nego, eto, odbrane neke, takvih života. Naravno, sport ga odveo posle u drugoj stvari. Njega Greg Popović često pominje. Da. Mnogo su oni drugovali. Greg, kad bi dolazio ovde u Srbiju, bez neko Dude. Znaš, Greg Popović, mislim, veličina njegovog imena i toga, mi sad nismo na Euroliga, dodela nagrada i dolazi Greg Popović. U Srbiju, na Euroligu ili na... Lažem, ne. Na komemoraciju Dude. Ne može savjet da ga vede, ne može država niko. On ulazi sa Nenom Ivković, sa ženom. Oni su porodični prijatelji. On dođe i on boravi kod njih. Znaš, opet i meni je Greg Popović institucija, ljudi, ne znam kako ko gleda za sveta, ali on je stvarno nešto koje je revoluciju napravio košarci i jako je emancipovan, elokventan čovjek i dobar i... Tako da, znaš, to je... Veliki su prijatelji, to govori dan danas, znaš, tim gestom, tako da niko nije znao da je došao u državu, da je on došao, da kažemo, inkognito kod žene svog pokojnog prijatelja. Znaš, tako da... Radio si za Euroligu sada kao ambasador. Da. Nije loše to izgledalo? Pa kad ja radim, možda bude loše, brate. Da ti kažem odmah, jesi ti sumnio da će... Tako mi se intervjujem. Vidi, jesam, ja sam ambasador Eurolige već... Kad sam stao s tim, oni su me zamolili, pitali, u stvari to je neka ta naša saradnja. Nema tu mnogo nešto pretjerano aktivacije, 6, 7, 8 puta godišnje. Najviše kad se približi Final Four, jer nisam van fokusa, nisam, tu sam u ovome. Evo me glava ovde. Vidim se na idiotu. Je li ono idiot? Jeste. Idiot je ovde ispostavi za idioti. I lepa je stvar, Euroliga, naravno, ima svuda propusta, pa bude i tu, ali kad se održava, kada to Beograd pravi, drugačije to izgleda nego kao... Nećemo pominjati gradove, ali kad Beograd pravi, bolje je. Naravno, pa možemo pomenuti što je bilo jako loše u Vitoriji, skandalozno je bilo u Vitoriji, skandalozno sa strane, ajde i sportista možda najmanje osjeti, ljudi, novinari, ono, ti Vitorija ti ima... Mesto koje ima halu, ima jedan hotel i stala jedna ekipa. Novinari putuju 50 km u jednom pravcu, pa nemaš agitaciju, pa imaš s te strane. Tako da opet je BG, ljudi, Beograd je Beograd. Lepo bilo, sjajno je, uvek je to lepo iskustvo s njima. Sad će biti još bolje, Bodiroga je tu, tako da... Očekuješ da će biti bolje? Pa verujem da... Trebalo bi, da. Znaš, čovek je Bodiroga i opet neko ko... Dejan, ljudi sa svojim imenom možda privuče... je treba da privuče mnoge druge, sad se ne provlače ovdje sponzor, nego imena i ljudi interesantni iz sporta, možda i pravih ljudi koji treba da bude imeni značajno i košarkaških ljudi. S druge strane, to je nova krv, sveža krv, bitno je on je igro, zna kako to izgleda, šta je bitno, šta nije bitno, u krajnjoj meri može da razgovara o stvarima koji nije. Znaš, kažu, CEO firme treba samo da bavi financijama, pa nije baš to tako, pogotovo kada je sport u pitanju. FIBU vodi onaj gori Islanđanin, Formula 1 bavio, ne znam čim. Čim bavi se FIB, krovna kuća, košarke, on čovjek ne zna kolu tu napreda napravi. Života mi, premet preko glave, ona strunjači, ne zna. Sveću nije uradio, a on je, kažem, bitno novac, okej. Ali onda kad dođe do razgovora, Bodiroga se bavio košarkom. Ja znam da su oni bolovali 2 godine za redom, 3 Euroliga igrači kukali za nalepnice na parketu. Ljudi, nalepnice na parketu ti je 3, sponzor dođe, dava pare, ma šta me briga, hoću da stoji krug u reketu, onaj na centru, onaj tamo, glavna nalepnica. Ta nalepnica je kao ispolira, to je jezivo. To je toliko klizavo. I povređivali se i kad je Euroliga došla, bila je gluva za te stvari. Jer Jordi Bartomeu se nije bavio, nije iz tog sveta. Ali je reagovala kad se povredio Sergio Ljulju, Španac. Pukli ligamenti i aj sad da menjamo naš se Skenjo. E pa, a gde ste bili kad se povredio Slovenac, Litvanac, Srbin? E da te stvari, recimo, kažem, nije samo bitno. Naravno da je najbitnije da direktor, CEO, šta god da je, bavi se financijama, upravom, algoritmima, drugim stvarima, ne samom košarkom, ima ljudi za to. Ali i to je bitno. Sada imate čoveka koji je to upravo radio. A misliš li da će doći do neke vrste ujedinjenja FIBE i Euroligi? Ja mislim da bi to trebalo da bude. Dekito Mašić je rekao, sin sam sedao nekoliko puta, kaže, ja bi dan-noć zvao i lomio jednog i drugog, dan-noć da ne nađemo rešenje. Treba da nađemo. Mislim, Euroliga je privatna liga. FIBA je krovna kuća, to treba naći, jer ovo je budalaština, veze s vezom nema. Ovi prozori i ovo, to niti su reprezentacije, niti to takmičenja, niti to... To ništa, ni sa čim nema veze. Trebalo bi da nađe. Mislim, tu treba i FIBA po svojoj nekoj zakonu moći, treba da je najjača, da postavi uslove da stvarno to funkcioniše dobro. Međutim, nemoć, ne zainteresovanost ljudi. Evo, nadam se da će sad u Bodiroga moći da reši. Verovatno je Đorđe Bartomeu u odlasku iz Evrolige posljednjih godina shvatio je da je već i odlazi, da nema mandata, da neće ovim doveka da se bavi. Da je nije se mnogo i angažao oko toga, nego ajde, dok sam tu godinu, 2, 3, ne znam, to neka moja prepostavka, nije teo. Zato nije bilo nikakvog razgovora po tom pitanju, nego kako su odlučili, pre 5 godina tako ostaje. E sad nadam se da će to Bodiroga, da će moći da napravi pomak neki nešto, da se bar priča o tome, da se krene, jer ovo kako sad izgleda, ovo je smejurija. Imate još neko pitanje? Ostali bez reči. Ostali bez reči, uhvatili poklon i... Ostali bez reči zbog rakije. Uhvatili poklon... Sve ove, šljiva, dunja i ovo, šljivu jedino 19,19,5, ovo na 18, 17,5, 18. Dosta su mi ove priče da šljiva mora bude 20, 21, to mora po selima da im... zubi utrano, kravata, ne osjećaš odavde pa dole do, da ne kažem čega, te sadere onako i kao, jo, dobra je. I Bože, da uživaš, da bude poražavajući. A ja, eto, ove takozvani parfemi, to sti kajsija, dunja i ovo, na 17 lepše miriše, lepa je, isključivo je pije na sobnoj temperaturi. Kad se ohladi, sve se sakrije, to je isto prevara, rakija i alkoholnih pića. Čim je ladno, može bođi svašta. Hvala ti. Hvala tebi. Ne. Ne, sad ih, ma ne, hvala sad. Ne, ozbiljno, pusti. Ne, zaista ti hvala, da ti kažem iskreno. Baš mi je drago, čast mi je, stvarno mi je čast da budem, prvo, mi smo prijatelji, da budemo u emisiji, jer ti ovde ne zoveš svakoga, isključivo probrani ljudi, ja znam ko je ovde. Bilo bi mi drago da kamera može duvati ovaj tvoj lep zid ovde što imaš. Zid plača. Prelep zid ljudi koji zaslužili da dođu ovde. Osjećam se počastovan što sam deo tog okruženja. Divan ambijent. Svaka čast ljudi, želim puno uspeha u radu. Ovo je nešto što stvarno ne postoji na ovim prostorima. Nema skandala, nema ružnih reči, lepa atmosfera. Želim ti još puno subscribera, subscribe-ite se na kanal, je li tako? Imaš li onaj za donacije, onaj, kako se zove ono? Nemam još. Patreon, pa Patreon. Otvorit ćemo Patreon, pare da se rokaju, molim vas da se malo pojača. Hvala ti mnogo i mnogo sreće ti želim i stvarno hvala mnogo na svemu. Hvala puno. I čast mi je i zadovoljstvo što smo prijatelji i što se viđemo i van ovoga i... Ajde da idemo da platiš kafu. Ajde, ja ću. Hvala. Ajde, ja ću. Ajde. Bilo bi pošteno. Da. Hvala. Evo, ima kafu. Da, baci kilo kafu. Da. Hvala Merkur X tipu, hvala Gigatronu, hvala na kafi, hvala što ste gledali i naravno hvala mnogo Dušku Savanoviću i hvala režiji koja je počela aktivno da se uključuje u rad voditelja koji očigledno nije dovoljno interesantan, pa je potrebna podrška i sa strane. Mi smo jedan tim. Hemija. Tim, hemija. Viš šta je hemija, u stvari nema, to je... Hvala mnogo. Hvala ti, Duško. Živio. Baš je bilo zadovoljstvo.